prije svega, dobar dan, lijep pozdrav svima. Jako vas je lijepo vidjeti u jednom ovom savršenom broju, jako dobrom omjeru, gdje mislim da ćemo imati jednu vrlo ugodnu, opuštenu, opet produktivnu prvo razgovor ili onda diskusiju. Prije nego što počnemo, par riječi samo o meni, o samoj ideji zapravo kako je nastao ovaj okrugli stol, o našim organizatorima, kako smo došli uopće na tu ideju. Pa prvo, ja sam Romana Poznijak, znači ja radim na Institutu za etnologiju i folkloristiku, sad već skoro 6 godina. I tamo radim na 2 projekta i reći ću vam zapravo zašto su nam nekako važna ta, zašto su mi važna ta 2 projekta. Jedan se zove Europski režim irregulariziranih migracija, koji završava do duše za 10 dana, 1.6. A na tom projektu, dođite, na tom projektu bavili smo se primarno problemom ilegalizacije, dakle problemom irregularizacije migracija i migracijskih kretanja. I nekako u tom kontekstu fokusirali smo se normalno na nasilje na granicama, na policijsku brutalnost, na policijsko nasilje. Fokusirali smo se na razna granična i pogranična područja. Taj projekt je krenuo 2020. godine, tako da je jedan dio istraživanja proveden u koroni. Naša voditeljica projekta bavi se recimo smrtima na granicama. Bavili smo se odnosom između humanitarizacije i ilegalizacije. I nekako u cijelom tom kontekstu, kad se malo situacija sa migrantskim radom intenzivirala prije par godina, nekako nam se činilo, možda smo bili dijelom opterećeni tim zapravo istraživanjima koje smo u tom trenutku provodili, ali nam se činilo da zapravo se radi o dosta različitim situacijama, jer smo mi reći nešto o svojim istraživanjima ili radili s ljudima ili pokušavali doći do ljudi u spotovima koji su bili izloženi u brutalnom policijskom nasilju, čemu se sigurno mogli slušati, čitati i vidjeti nešto više u medijima i ima dosta znanstvenih sad već istraživanja o tome, koji su živjeli dakle u nekim napuštenim kampovima, organiziranim šatorskim nasiljima i slično. Nekako nam se ta situacija sa relativno, tako kažem, organiziranim i kao regulariziranim migrantskim radom činila vrlo privilegiranom pozicijom u odnosu na ono čemu smo mi svjedočili svo to vrijeme. Međutim, sve više i više, posebice zadnjih godinu ili dvije, danas dolaze informacije o istim ili vrlo, vrlo sličnim praksama i mehanizmima ilegalizacije kojima su izloženi takozvani strani radnici, jel? Naravno nisu strani, radnička borba nije strana, ona je zajednička. Dakle, migrantski radnici i radnice, vidimo da ono čemu su izloženi je vrlo sličan ili isti mehanizam kontrole i zapravo pripada tom nekom širem ono što mi zovemo globalni režim upravljanja migracijama. Tako da, zaključili smo da se radi o naprosto različitim oblicima ili recimo različitim naličima tog istog, istih istih režima. U tom kontekstu ono što je važno naglasiti je da je negdje ono hrvatska politika, hrvatska vlada, dakle hrvatska politička pozicija, što možemo nazvati, bila da se zapošlja vrlo brzo agencijskim putem radnici i radnike koji zapravo su u tom nekom kontekstu objektificirani, dakle koji se tretiraju isključivo kao nekakav privremeni izvor radne snage, bez nekakve projekcije za stvaranje nekakve učinkovite, transformativne migracijske politike, interkulturnih politika, već zapravo ih se samo tretira kao privremeni izvor radne snage, njegujući, favorizirajući u tom kontekstu taj kratkoročni agencijski rad. I to me zapravo dovodi onda do drugog projekta koji se zove Prekarna kultura i budućnost rada, koji je započeo ove godine i u sklopu kojeg sam zapravo kao jedan tematski projekt uključili i situaciju sa migrantskim radom i u sklopu kojeg smo organizirali već jedan zatvoreni sastanak na ovu temu i zapravo pitanje, aspekte koje smo tada otvorili ćemo ovdje zapravo dodatno raspraviti i podcrtati u ovoj diskusiji. No moram naravno spomenuti i treći projekt, a to je projekt Poetike i politike etnografije koji također provodimo u institutu na kojem radi dakle naš kolega Bojan Lusi kojeg sam već spomenula, koji je zapravo u sklopu tog projekta koji nastoji povezati etničke i aktivističke i znanstvene prakse, organizirati u suradnji sa mamom serije ovih tribina, od kojih je zapravo ovo neka prva, inicijalna naša probna tribina. I tako smo zapravo nas dvoje u suradnji učinili da ovo ovdje odmahujemo. Sad toliko od mene i od tim projektima zapravo za sam početak. Ja ću predstaviti naše izlagače i izlagačice. Pa sad u suradnju redom.
Ivanović, dakle sociologinja koja je više znanstvena sa istraživanjem migracija, dakle koja se u svom radu ponajviše bavi pitanjima integracije različitih kategorija migranata u hrvatsko društvo, sa posebnim naglaskom na ispitivanje stavova javnosti prema njima, a bavi se obrazovnim nejednakostima i uključivanjem različitih manjinskih i migrantskih skupina u obrazovni sustav. Zatim Marija Bujeva, koja je završila studij prava na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, koja je po završetku studija svoju karijeru nastavila u odvjetništvu, je bila angažirana u savjetovanju i zastupanju poslodavaca i radnika u postupcima u području radnog prava, a u posljednjih 8 godina radi kao vanjska suradnica, to je surađuje i volontira u radu udruga koje rade s izbjeglicama, uključujući udrugu Borde Znan, gdje pruža besplatnu pravnu pomoć izbjeglicama, strancima u postupku povratka i stranim radnicima. Zatim tu je s nama i Luka Kos, koji je u svijet civilnog sektora i aktivizma ušao nakon upisivanja mirovnih studija 2014. godine, a koji trenutno radi kao diplomirani pravnik koji u sklopu Centra za mirovne studije, znači pruža besplatnu i na posljedku Jakov Polak, koji je završio diplomski studij politologije na Fakultetu političkih znanosti 2018. godine i koji je od 2018. do 2023. radio kao glavni urednik portala Radnička prava, a od 22. zaposlen u regionalnom industrijskom sindikatu gdje primarno obavlja posao sindikalnog organizatora. Mi smo pripremili naravno neka pitanja i neke natuknice s kojima ćemo sad krenuti, ali ja pozivam naravno vas da se slobodno ubacujete i improvizirate i ostavit ćemo dovoljno vremena naravno za diskusiju, za sva vaša pitanja. Pa započet ćemo naravno sa Margaretom i zapravo se prvo pitanje vrlo slično za sve naše sugovornike, ovisno o tome na čemu radi, u kojoj organizaciji. Pa će nam Margareta onda reći nešto o samom projektu Hrvatska kao emigracijska zemlja i zapravo će nas tim u vezi uvesti u cijelu ovu priču oko fleksibilizacije tog privremenog zapošljavanja migrantskih radnica i radnika i dati nam neki presjek situacije. Evo, hvala Romana, hvala na pozivu, baš mi je drago da mogu zapravo sudjelovati u ovome. Isprike zbog nazalnosti jer sam malo prehlađena ili alergična, šta već bi to bilo. Uglavnom da, ja radim na, sad već to je drugi ciklus projekta Hrvatska kao emigracijska zemlja, gdje smo od 2020. detektirali potrebu u valu svih znanstvenih istraživanja usmjerenih na iseljavanje iz Hrvatske. Mi smo odlučili istraživati zašto je i je li Hrvatska možda kao potencijalno emigracijska zemlja za nekog koliko bi dolazio u nju. I ovo je sad u principu već drugi ciklus ovog istraživanja. U prvom ciklusu smo proveli zapravo ekspertne intervjue sa dionicima koji su uključeni u sustav zapošljavanja stranaca u Hrvatskoj. Zapravo sad diseminiramo rezultate tog dijela, a u ovom zapravo istraživanju naglasak stavljamo na iskustvo samih stranih radnika, gdje poseban fokus stavljamo na, ajmo reći tako definirati, ovaj novi bazen radne snage, budući da se stari bazen iz bivših zemalja Jugoslavije, zemalja okruženja naprosto isprazno, više ne dolaze u toliko mjeri, makar iako još uvijek dolaze od tamo, ali sad imamo nekako naglasak na Nepal, Indiju, Bangladeš, Filipine, koje susrećemo kao novu radnu snagu u Hrvatskoj. Ono što se tiče naših nekakvih ciljeva, zapravo ponuditi nekakve znanstveno utemeljene spoznaje o ovom fenomenu, znači ponuditi nekakve znanstveno relevantne rezultate na temelju kojih bi se onda mogle donijeti i možda nekakve politike, senzibilizacija javnosti i sl. E sad što se tiče ove nekakve situacije, kako je došlo do fleksibilizacije u tom procesu zapošljavanja. Mislim, kroz zadnjih 15 godina imamo tu nekakvih nekoliko ciklusa u regulaciji prava i mehanizmima zapošljavanja stranaca, pa smo tako, ne znam, u razdoblju između 2010. i 2014. imali preko sustava kvota definirano relativno otvoreno tržište kroz te kvote za dovoljno velik broj stranaca koji bi dolazili ovdje i taj broj se recimo 2015. jako drastično smanjio. Međutim, kroz potrebe koje su nametali i Hrvatska udruga poslodavaca i nedostatke na tržištu rada i slično, kroz 2018. su se zapravo te kvote ponovo povećale i povećavale su se sve do 2021. kada je izmjenama zakona o strancima su zapravo te kvote u potpunosti ukinute i došlo do nekakve, ajmo reći, liberalizacije tržišta rada i zapošljavanja stranaca u Hrvatskoj. I to nas je zapravo nekako dovelo do toga da imamo
Prošle godine, prema podacima MUP-a, smo imali preko 172 tisuće dozvola za boravak i rad stranaca u Hrvatskoj. Prvenstveno bilo vezano za nova zapošljavanja, dosta veliki udio i za sezonska zapošljavanja. Najviše u sektoru gospodarstva i turizma ugostiteljstva i u najvećem udjelu nekako iz Bosne i Hercegovine, Nepala, Srbije i Indije. I vrlo slično zapravo mehanizme imamo i ove godine, ova prva 4 mjeseca koje su za sad dostupne podaci. Znači, do sad je već preko 73 tisuće zapravo dozvola izdana od strane MUP-a za boravak i rad u Hrvatskoj. I isto imamo opet u vrhu strance iz državljane Bosne i Hercegovine i Nepala. Super, puno ti hvala. Marija, dakle, ti volontiraš znači kao pravnica u Waters Nan. Možeš li nam reći nešto više onda zapravo na kojim se programima radi ta organizacija i kako zapravo je uključena u rad sa migrantskim radnicama i radnicama? Dobro, evo, ja se još jednom zahvaljujem ispred udruge Waters Nan na pozivu da sudjelujemo na ovom okruglom stolu. Pa udruga Waters Nan primarno svoje aktivnosti udruge su usmjerene na podršku mladim izbjeglicama u uključivanju u društvo, odnosno u njihovu integraciju, pa tako kako izbjeglicama, tako i migrantima u širem smislu, uključujući i strane radnike koji se ovdje nalaze u Hrvatskoj. Mi imamo različite programe kojima im pružamo podršku u njihovoj integraciji, poput razno raznih neformalnih edukacija u smislu njihovog razvoja, njihovih digitalnih vještina, pomaganje prilikom nekakvog karijernog usmjeravanja, izrade životopisa, pronalaska posla, u smislu njihove pripreme za te intervjue i općenito davanjem nekakvih općenitih informacija što se toga tiče. I također imamo program socijalnog mentorstva gdje mi pružamo podršku osobama, strancima koje se nalaze u Hrvatskoj, na taj način njihovo uključivanje u društvo. Što se tiče migrantskih radnika konkretno, ono gdje smo možda najviše u posljednje vrijeme uključeni, to je pružanje besplatne pravne pomoći, budući nam se sve više javljaju strani radnici uvezano za kršenje njihovih prava iz radnog odnosa, neisplate plaće, neprijavljivanje njihovog rada, nekakvih uvjeta u kojima se nalaze što se tiče smještaja i općenito nepoštivanje regulative i zakona o strancima i propisa o radu. Također, mi smo kao udruga imamo sklopljen ugovor s Ministarstvom unutarnjih poslova vezano za pružanje besplatne pravne pomoći strancima u postupku povratka i tu su nam se upravo u posljednje vrijeme najviše javljali strani radnici kojima je prestao radni odnos kod jednog poslodavca, nisu dovoljno brzo pronašli novog poslodavca i na taj način regulirali svoj boravak, nakon čega im je izdano rješenje o povratku i u vezi čega su se potom javili nama radi pravnog savjetovanja, pa bih rekla da u posljednje vrijeme smo najviše uključeni upravo u tom području. Evo, što se tiče pružanja pravnog savjetovanja, upravo vezano za ta rješenja o povratku. Možeš li nam onda zapravo prije nego što pređemo na Luku i na Jakova, kad se spomenula ta rješenja, a to nam je bila jedna od, damo rečemo, nekih natuknica i nešto zapravo s čime smo se i mi susreli, jer smo radili sa ženama, sa jednom konkretnom ženom zapravo koja je dobila to rješenje, koja je u tom trenutku bila trudna i koja je tražila zaštitu od obiteljskog nasilja, odnosno partnerskog nasilja. Rodnih aspekata ćemo se također dotaknuti, no mene zapravo zanima koje su sve posljedice te ilegalizacije i kriminalizacije kroz rješenje o povratku, šta se sve na kraju događalo s ljudima, jesu li ti ljudi sada otišli, jer znam da je postao veliki broj ljudi u Zagrebu koji je jednostavno ostao u tom nekom bespravnom sivom prostoru, u nemogućnosti zapravo ne samo da dobije novu radnu dozvolu, da obnovi staru radnu dozvolu, nego da se u budućnosti zapravo zaposli i da riješi svoje boravište zbog rješenja koje im je izdano. Da, pa ja bih samo rekla da ranije što se toga tiče i mogućnosti reguliranja boravka osoba koje ovdje borave nezakonito ili koji žele promijeniti svoj status iz tražitelja međunarodne zaštite u osobu koja u zapravo državljane trećih zemalja koji žele regulirati svoj boravak temeljem dozvole za boravak i rad. Mi nismo primjećivali ranije nikakve
što se toga tiče neke probleme vezano za pokretanje novog postupka i na taj način reguliranja njihovog statusa ovdje. Primijetili smo da se od veljače ove godine zapravo osobama koje nisu na vrijeme, ajmo to tako reći, podnijeli novi zahtjev za dozvolu za boravak i rad, izda im se rješenje o povratku i na taj način im se onemogućava, zapravo im se onemogućava u potpunosti, podnošenje zahtjeva za izdavanje dozvole za boravak i rad, gdje se iz našeg iskustva, ono što smo mi primijetili da osobe kojima je prestao radni odnos kod jednog poslodavca, temeljem kojim je izdana ta dozvola, njima nije na jasan način nikad bilo iskomunicirano kakve to posljedice donosi, da moraju napustiti zemlju u određenom roku, da im se ta dozvola ukida i zapravo često puta kad bi se nama javili, oni uopće nisu niti znali da se nalaze u nekakvom nezakonitom boravku i zapravo nisu vidjeli nikad nikakve probleme da oni sada jednostavno pronađu novog poslodavca, prijave se, na taj način reguliraju, da im nije na dobar način to iskomunicirano, niti su im takva rješenja niti komunicirana, niti dostavljena, barem prema onome što su prema nama komunicirali. Koje posljedice to onda izaziva za njih je da moraju napustiti Hrvatsku u tom određenom roku, ukoliko ne postupe po takvim rješenjima, izda im se rješenje o protjerivanju, koje zapravo se sadržava i zabranu ulaska u Hrvatsku, a koje onda kasnije ima posljedice na određeno vrijeme, znači što bude na nekoliko mjeseci, a ako borave i duže u nezakonitom boravku, onda i na dulje vrijeme, a što kasnije za posljedicu ima onemogućavanje njihovog prijavljivanja za novu dozvolu za boravak i rad, budući da je ta zabrana u tom Schengenskom informacijskom sustavu, ako je izdana, to ih onemogućava kod dobivanja nove dozvole za boravak i rad. Tu se također postavlja pitanje koliko se dugo ti njihovi podaci kasnije zadržavaju, da li se brišu redovito, ali eto, zapravo cijeli niz problema. Zapravo to je... Da. Rok je nekih 2 tjedna. Najčešće im tako izdaju. Znači će vrlo, vrlo kratak rok, da. I zapravo to nije niti u rješenju prevedeno ni objašnjeno ljudima. Iako bi ta rješenja trebala biti prevedena, ona se uglavnom ne prevode. I ljudima to onemogućava ne samo da ukoliko se dogodi situacija da su dobili otkaz, nego da ukoliko žele dati otkaz i promijeniti poslodavca, ukoliko zapravo ne pronađu novog poslodavca i ne raspitaju se oko svega toga na hrvatskom, ne mogu oduzeti na neki način ta autonomija, jer oni ne mogu suvereno uopće riješiti svoju dozvolu za boravak i rad, već u potpunosti, dakle, ovise o agenciji ili o poslodavcu i o sposobnosti uopće te agencije ili poslodavca da tako nešto iskomunicira. Mislim, naše iskustvo da su oni često puta bi su bili u mogućnosti da vrate u zemlju podrijetla, a naravno neki se jednostavno ostanu zatečeni. Recimo, trudnice koju sam spomenula, dakle, moj MUP rekao dakle, da ona je bila u 8. mjesecu trudnoće u tom trenutku, dakle, ona uopće ne može putovati niti jedna i uvjera Mariju kompaniju, da barim većina neće primiti u 8. i 9. mjesecu trudnoće, dakle, da mora napustiti Hrvatsku i vratiti se u državu porijekla i onda odamo započeti cijelu novu proceduru ishođenja radne dozvole, koja bi opet vjerojatno ono, ne bi bila dozvoljena zbog rješenja kojeg je ranije dobila, zbog izanesko razuma, dakle, ali kažem i partnerskog nasilja. Da, s time da, dobro, ja bi se samo još tu možda nadovezala vezano za ta rješenja o povratku, koja mi zapravo primarno izdajemo temeljem našeg zakona o strancima, ali zapravo je naš zakon o strancima prenesena ta direktiva o vraćanju, europska direktiva, ali koja također u svom članku 6 predviđa i neke iznimke od takvih, znači svaki osoba koja se nalazi u nezakonitom boravku trebaju se izdati rješenje o povratku, međutim država opet ima mogućnost da to rješenje ukine ili da privremeno odgodi njegovo izvršenje ako odluči da će regulirati, dopustiti reguliranje boravka te osobe na tom području, što znači da, ja bih rekla da mi imamo nekakve pravne mogućnosti da se ta rješenja o povratku kasnije ukinu ili da se odgodi njihovo izvršenje i da se osobama ipak dopusti mogućnost dobivanja dozvole za boravak i rad, jer nije niti u interesu poslodavaca da
da se te osobe ponovno vraćaju u matičnu zemlju, pa ponovno dolaze u Hrvatsku kad se ti radnici nalaze ovdje. Da. Dobro, puno hvala na ovim pojašnjenjima. Luka, vrlo slično pitanje, dakle, o angažmanu, zapravo tvom u CMS-u. I ako možeš se isto tako ukratko osvrnuti, ako možeš, ako želiš, na ulogu uopće ono, civilnog sektora u tom preuzimanju ulogu ili nekakvog pružatelja koji nedostaje jedan moj angažman u Centru za mirovne studije centru je zapravo pružanje besplatne pravne pomoći pomoći izbjeglicama i migrantima. Angažman je širi od toga i radim i sa pravnim pomoćima. Između ostalog radim i na edukacijama koje pokušavaju prenijeti, kojima pokušavamo prenijeti informacije upravo o tome što su to dozvole za boravak i rad, kako se ono dobivaju, što je potrebno imati na umu kad si osoba koja ima reguliran status na temelju dozvole za boravak i rad ili općenito na temelju privremenog boravka koje može biti u različite svrhe. To smo počeli raditi tek 2024. godine, što znači da smo već uvelike zakasnili sa zapravo tim nekim edukacijama. Zapravo prije nego što bih samo krenuo u cijelu ovu materiju, htio bih predstaviti neki angažman Centra za mirovne studije, jer nekako se Centar za mirovne studije samo početka bavi na ovaj dio način migracijama i izgradnjama u 90-ih je to bilo pretežno onda je to prešlo na tražitelje azila i izgradnje sustava azila u Hrvatskoj. Tu smo bili angažirani uključeni isto Vijeća za građanski nadzor sigurnosno-obavještajne agencije, što je isto jako relevantna institucija kad govorimo o području migracije azila. I ono, dakle, nekako gdje smo možda primarno 10 godina u smjeru se radi, azila, osoba u međunarodnom zaštitom, osoba u pokretu. I sad, zadnjih nekih godina, je trebalo to proširiti i osoba, odnosno osoba koje su ovdje, dakle, na dozvolama za boravak i rad. Da se razumijemo, i prije toga je bilo par slučajeva ljudi iz regije koji bi nam dolazili ime, službenica nije nastavila boravišnu dozvolu na temelju, ne znam, volonterstva, osoba je volontirala u udruzi i bila je osoba koja radi plesne edukacije, ne znam koliko se upućeni u samu profesiju plesne, kako se obavljaju plesne edukacije, nije uopće moguće lagano pronaći zaposlenje na temelju ugovora o radu, pa objašnjavanje takve nekih koncepata. Nismo se bavili strukturnim problemima, dakle, su već i tada postojale zakon o strancima, a sad ih vidimo i pa bi se tu nadovezao isto i na ovo što je kolegica Vujeva rekla. Tu je jako bitno ono što rekao tim edukacijama želimo pojasniti. Primarno smo ih do sada radili samo za osobe iz Nepala, ali isto tako radimo i za osobe za Ukrajince, za osobe koje su trenutno pod privremenom zaštitom, zato jer će i njima privremena zaštita isteći, dakle, 4. ožujka 2025. godine. Dakle, i oni će ući zapravo u ovaj sustav ili sustav međunarodne zaštite, odnosno sustav azila, ili sustav boravišnih dozvola, to je dozvola za boravak i rad. Dakle, tu je isto potrebno na neki način unaprijed pripremiti sve informacije, informativne materijale i pokušati zagovarati za promjene unutar sustava koje će omogućiti zaista da osobe koje su ovdje već stvorile život zaista mogu i nastaviti svoj život. Ono što tim edukacijama naglašavamo jest upravo taj moment otkaza ugovora o radu. Da, ako je otkaz ugovora o radu otkazan, po mogućnosti nemojte potpisivati sporazumni otkaz ugovora o radu, jer u tom slučaju navedeno se samo šalje obavijest
Ministarstvo unutarnjih poslova, voditelj predmeta će samo zabilježiti bilješku u predmetu da je sporazumno dok u slučaju ako je recimo dobiti otkaz, otkaz koji je primljen, otkaz zbog nezadovoljavanja na probnom roku ili god, onda ipak postoji tu taj još jedan dodatan moment da se može odrediti dan kada je prestao ugovor o radu i postoji onda još dodatnih 15 dana unutar kojeg poslodavac ili radnik mora obavijestiti Ministarstvo unutarnjih poslova da je prestao ugovor o radu, povodom čega će se onda i otkazati sama boravišna dozvola. Ono što smo primijetili je da je jako, jako bitno poštivati te roke. 30 dana prije isteka boravišne dozvole je potrebno podnijeti zahtjev za produljenje boravišne dozvole i isto tako ako se novi zahtjev podnosi, taj novi zahtjev se mora podnijeti za vrijeme trajanja postojeće boravišne dozvole. Čisto da zapravo nekako prenesem tu informaciju o tim rokovima i koliko su oni bitni, a koliko ljudi ne znaju za njih. Također, možda se ne bi više sad možda nužno nadovezivo, znam da se rekla kao čisto da onda odgovorim na pitanje do kraja. Moj angažman kao pružitelj besplatne pravne pomoći, osim što trebam pružiti tu konkretnu besplatnu pravnu pomoć, koja uvelike bude na razini davanja informacija i savjeta i rijetko kad pružanja nekih konkretnih rješenja kojima će se osoba magično regularizirati boravak, budući da regularizacijski programi kod nas baš ne postoje. Pokušavamo kontinuirano upućivati na probleme koje postoje unutar Zakona o strancima, unutar Zakona o međunarodnoj privremenoj zaštiti. Pokušavamo naglasiti potrebu da je nužno uvesti nekakvu vrstu koordinacije javnih tijela i svih relevantnih dionika koje rade na ovom području. Znači, bitno je stvoriti uvjete, raspravljati o tome koje uvjete potrebno uspostaviti da bi državljanin treće zemlje koji dođe u Hrvatsku zaista jasno znao koje su procedure za regularizaciju boravka, za pristup uslugama i kako bi zaista to omogućili dakle, da se poštuje pravo i ljudska prava koje zahtijevamo garantiramo i Ustavu i svim međunarodnim ugovorima. Vezano za ulogu civilnog sektora, civilni sektor to vidim iznimno bitnim, što od zaposlenika udruga, što od volontera i volonterstva, dakle, mi smo ti koji dajemo tu informaciju i podršku ljudima, uslijed nepostojeće migracijske politike, nepostojeće integracijske politike. Međutim, to je uvelike, to se uvelike može povezati sa tom jednom frazom koju sam nedavno čuo od kolegice, a to je da stavljamo flaster na onu ranu koju samostalno ne možemo izliječiti. Dakle, tu je toliko problema, prepreka i one koje smo upućivali pred 10-15 godina nisu riješene, nego sad samo uz tih, ono što smo prethodno popisao, 15 najvažnijih izmjena koje treba donijeti, sada imamo 15 novih izmjena koje treba donijeti. Zato onda, kad je sada recimo Zakon o strancima bio u javnom savjetovanju, imali smo preko 50 komentara koje smo u roku od 15 dana osmislili i izradili na cijeli taj Zakon o strancima, a nismo se ni takli u koštac sa onime suštinskim problemima i recimo sa samom činjenicom da u tom Zakonu o strancima se ne vidi na koji način će se zaista na koji način se razmatra pitanje više od 22.000 osoba koje su pod privremenom zaštitom, što će biti s njima 5.3.2025. I da, i u konačnici da. Dakle, mi možemo pisati te kaznene prijave za govor mržnje, za krađu i slično, ali i dalje ne možemo jednostavno promijeniti taj problem da policijski službenik mora imati na neki način mogućnost u bilo kojem trenutku kontaktirati prevoditelja koji će biti na državnoj razini osiguran. Možemo kontinuirano upućivati doktore da osobe pod međunarodnom zaštitom imaju jednaka pravo kao osiguranici u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje.
ali ne možemo izliječiti taj sustav koji jednostavno ne prepoznaje azilante kao... I dalje, da. I dalje, kao osobe... 20 godina, ovo je priča koja traje 20 godina, valjda sada već, i bez obzira na ono veliki broj radnica i radnika, da ne ulazimo sad tu kao administrativnu kategorizaciju, i dalje je zapravo ono, ogroman problem očito to riješiti. To je samo za sve, ja mislim, koji rade u tom sustavu, koji rade svakodnevno s ljudima, je izrazito frustrirajuća ono, činjenica i situacija. Da. Puno ti hvala, Luka, i Jakove, možeš li ti s nama podijeliti neke informacije o svom radu, dakle, o sindikatu u kojem radiš i kako je zapravo taj sindikat uopće uključen u razgovore o ili u zaštitu prava. Ja sam stao tak ne lakše. Može. Prvo, dakle, velim, da dolazim sindikata RIS, koje smo prije 2,5 godine u biti naslijedili. I to je opći sindikat koji djeluje najpomno više u Varaždinu, više u industriji, za nedjeljno to sve. U Zagreb smo se proširili kroz call centre, organizirani osobnih asistenata osoba s invaliditetom i od ove godine staračke domove prirodne smo ušli. Ja se sa migrantima ne bavim direktno, odnosno bavim se rubno sa njima, naravno u istom se važim drugim sindikatima pa čujem i te priče. Ono gdje se dolazim dođe s migrantskim radnicima, imaš one one-on-one priče, dok ti nekog uputi nekog kod tebe, pa onda mu ti pomogneš koliko možeš. I da, tu ima nekih najljepših momenta, možda u ovom poslu, da ti se javi Alfons iz Albanije koji se uspio se oženiti, uspio je dođe svoje žene nakon 3 godine, oženiti se u Londonu i šaljiti fotku. To je lijepo i da otvorim sa lijepom nekim lijepom pričom, to su okej stvari, to nikako su ustavno barim problemama. I mi za to nismo ni kapacitirani. To je ljudi koji rade. No, ono gdje se susrećemo je u firmama u kojoj smo već prisutni, polako dolaze migrantski radnici, u smislu polako poslodavci se okreću sa zapošljavanjem njih. I sad bih izgledao 2 primjera toga i rekao bih koji su na kraju kraju moje dvore i koje su točne rješenja i isto volim ovdje doći da ne učim na stvari. Imamo to komunalno poduzeće u Varaždinu, tamo je došlo 6 Nepalaca. I sad, s obzirom da ste čuli reći u kojem su oni statusu i koliko su u još gore poziciji od domaćih radnika, ni domaći se baš ne članuju sindikate, iskreno, ja nisam išao njih u članiti. Ja sam išao do njih da im se predstavim da tu djeluje sindikat, imamo podružnicu, ali evo, ne vrši u članiti ovih 70 konja svoj, mojih, nakon 10 godina rada s njima ne vrši u članiti, neću gurat migrantske radnike u sindikat, s obzirom da znam koliko su u lošem položaju. Onako je bitno mi je, bitno je da naši povjerenici koji su tamo imaju na oku kada se dešava, da ima i da prate da ne bi ti radnici bili stavljeni u loši položaj. Bitno mi je da, isto tak, dok krenu one priča, bitno mi je da samo da kod radnika, ako ništa drugo, bar kod povjerenika koji su glavna ispostava sindikata tamo, se stvore razumijevanje položaja u kojem su ti strani radnici, položaja u kojem se nalaze, da budu svjesni njihove pozicije i budu su na kraju krajeva i svjesni toga da su njihova radnička prava, odnosno radnička prava domaćih radnika, direktno vezana za radnička prava stranih radnika i da tu mora postojati neki oblik i ono solidarnosti. Ne mora biti član sindikata, ali moramo... I tada tu radimo biti više sa samim povjerenicima i radnicima na tom razumijevanju statusa tih radnika. A drugi primjer koji imam su domovi za starački domov privatni. Oni su, prvo dan kontekst, užasno pokapacitirani sa radnom snagom. Uvjeti rada su dosta loši, radnici su razlučeni, jako su nezadovoljni biti i sa svojim poslom, jer nezadovoljni zato jer to je posao koji treba puno ima emotivnog rada i rada sa ljudima, ti želiš tim ljudima, voliš taj posao, želiš tim ljudima pomoć, ali te strukturno je posloženo tako, u situaciji manjka radne snage, da ti odrađuješ toliko robot. Tada postoji jedna velika razina nezadovoljstva i sad, niko se ne žele prijaviti na te poslove i jedna od strategija koju poslodavac koristi, paralelno sa tim njih sindikaliziramo od početka ove godine, to se dešava paralelno. Poslodavac je počeo angažirati agenciju koja je dovela, došla je prva nepalska čistačica u tu firmu. I sad, kaj se dešava? Mislim, postoje opravdani problemi s tim koji radnici su za čovjeka, da su prenapregnuti. I sad je došla osoba koja ne zna engleski jezik, koja ne zna raditi taj posao, i oni sami ne znaju engleski jezik nekad i oni su stavljaju situaciju, evo ti radnik, treba si ga, snalazi se s njim. Ti uvodiš tu osobu u posao, a ne znaš ti komunicirati s njom i nemaš vremena za to. S druge strane, opravdan je isto tako i strah da će se na taj način oslabiti njihova pozicija pregovarati u poduzeću, koja će se povlačiti na stranu radnika, koji naravno, tu nemaju oni animozitet prema stranim radnicima kao osobama,
ali sa strukturne pozicije oni osjećaju, domaći radnici osjećaju neki tip ono straha da bi se na taj način moglo zaobići, da se njihove zahtjeve za povećanje uvjeta rada malo zaobiđe. Tako da, generalno, mislim, u tom poslu, kako sam rekao, ljudi su nezadovoljni, ne stigne uraditi sve što bi htjeli napraviti, postoji tendencija da se usmjerava, kanalizira ta ljutnja jednih prema drugih, jedni prema drugima, jer prema gore je jako teško kanalizirati ljutnju, prema gore možeš najebat, a ovo, jedni na drugima, to nekak ide, to nekako funkcionira. I sad, u situaciji kad dolazi strani radnik, on je to najslabija karika i vidimo, naravno da će se nezadovoljstvo kanalizirati i prema njemu. I sad, zato to govorim. Naravno, mi pričamo sa radnicima i pričali smo o tome i na kakav oni jako dobro kuže. Oni kuže da radnik, da poslodavac profitira od toga da je njih premalo dok god se posao odradi. Oni kuže isto tako da migrantski radnik tu nije ništa kriv. Oni kuže, jer pričamo s njima, postavljamo pitanje da na kraju krajeva njihova razina njihovih prava je direktno vezana uz prava osobe koja je najniže u tom, kako kažem, hijerarhijskom lancu. I da se borba za prava migrantskog radnika, s kojim možda nisi najsretniji, da je tu, tiče i tebe podjednako. I jako je važno za tvoju borbu. Ali bez borbe protiv poslodavca, bez da mi, jer to postaje tema dok se ne bavimo drugim temama. Dok se počne baviti temama kome to, ko profitira od toga, dok se počne baviti kome odgovara ovakav sustav režima rada, kome odgovara to da se niko plaća, kome odgovara to da je to mjesto toliko loše, da se niko ne želi prijaviti na njega, dok se borimo za to da dođu do pozicije da pregovaraju, znači da mogu doći u poziciju da actually o nečem suodlučuju, onda tema čistačica iz Nepala postaje jako nebitna i smanjuje se frustracija kod toga i kroz taj proces na kraju krajeva oni mogu i radnici, ako su kolektivno organizirani, oni mogu i utjecati na to da upravo paziti na to da se te radnike ne stavljaju u određeni položaj i da se doplaćanjem nepalskih radnika ne ruši cijena rada. Mislim, ne kao da smo jedno kontra njih, nego jednostavno da se očuva neki standard. Naravno, i svaki nepalski radnik koji dođe, on isto tako mora imati jednaku razinu prava. Ali taj proces se dešava dok se mi počnemo baviti pravim problemima. Jer to je prvenstveno strukturno pitanje. I taj i neki animozitet koji možda postoji, mislim, poslodavac će to u nekom momentu nastojiti iskoristiti. Ko što uvijek iskoristava, i to znamo kroz povijest, koliko su često migrantski radnici koristili vide za razbijanje sindikalnog djelovanja. Poslodavci će to raditi, ako im to treba. I to je, i onda neki animozitet je također više puno strukturnog pitanja, ne moralno pitanje, gdje se vole se ljudi zgražati. Sam poslodavac se zgraža nad nekim tipom netrpeljivosti koji radnicima brane palcima i on se predstavlja kao veliki humanist, kao da on to doveo nekoga da mu pomogne, onda je to doveo da isto uvrštava. Da, postoji sigurno neka ksenofobija, postoji neki strah od novoga, ali isto tako trebamo uzeti u obzir strukturne elemente toga zašto postoji neki potencijalni animozitet, a na najbolji način da to prevladamo je upravo sindikalno interese međusobno. Jer ako to ne napravimo, onda će se opet desiti, ono će se dešava konstantno, da ljutnja postoji, neki nezadovoljstvo postoji, onda će se opet kanalizirati među radnika, a tu će najviše raditi strane radnika. Tako da, jedino kaj vidim, znači, ako se bez borbe protiv poslodavaca i bez biti razgovora tamo gdje se stvarno odlučuje, nećemo promijeniti percepciju stranih radnika u očima domaćih. Nikakve razgovori i edukacije tu nisu dovoljni, jer treba ih uvezati, mislim, rekao sam, edukacije tu nisu dovoljne, samo ću reći razgovor i to nije primarni fokus. Da, da, apsolutno i super je da se nam da se naglasi. Što? Bravo Jakove! Bravo Jakove, super da se naglasio ovu strukturnu dimenziju, jer ono, ne može se ono polijepiti neki ono mikro problem, nego treba govoriti o nekoj ono, puno dubljoj većoj strukturi i ono, uzbiljnog organiziranja. Pa, ali zapravo ove nekakve koje se spremuo dovode i do problema diskriminacije i organizacije s kojom se zapravo svi suočavamo cijelo vrijeme jer smo bili izloženi ono, jednoj vrlo, vrlo opasnoj, problematičnoj predizbornoj kampanji. A i Margareta se bavila i stavovima javnosti o strancima i migrantima općenito, pa kako zapravo tu cijelu situaciju komentira, što postoje podaci o stavovima, o percepciji i zapravo ono, možeš li malo prokomentirati tu cijelu situaciju. Pa mislim, nažalost, svakodnevno su svjedoci nekakvih događaja u kojima se na neprimjeren način odnosi prema stranim radnicima, prema migrantima u Hrvatskoj, bilo da se to radi na nekakvoj najvišoj razini, ono, od
političkih stranaka na vlasti, drugih zastupnika u Saboru, pa sve do lokalne sredine u kojima se paljenje pašnika, lično strana vlasnika, iskazuje nekakav bunt prema društvu u cjelini. I mislim, to nije u principu situacija samo u Hrvatskoj, cijela Europa na neki način krenula u tom anti-imigranskom sentimentu je jaka i u principu se vidi jaka i turista i slično. Kreće se prema onom konceptu Fortress Europe, zatvaranje Europe i Europe kao tvrđave u kojem se u principu strane rane izgledala kao nešto što je strano i nešto što nam zapravo predstavlja prijetnju. I sad, mislim, ovih dana se čak spominje i jel, da će se strancima postaviti nemogući uvjeti i da će se duga govarati doseljavanje Afrika i Južne Amerike i slično, kao rješenje naših problema i slično. I sad, mislim, radi se o većinom o nekakvim verbalnim karakterizacijama stranaca na prijevu fizičkih napada, fizičkih nasilja. Izvještaj pučke pravobraniteljice također identificira to kao problem i nastoji na neki način uputiti da se govor mržnje adresira adekvatno i kroz edukacije i institucije o kojima se su moguće stupiti u kontakt sa stranim radnicima i na neki način da se u principu osvijesti koji su mehanizmi zaštite samih stranih radnika, jer imate situaciju zbilja ovo što ste rekli, znači ne govorimo hrvatski, ne govorimo engleski, onda u takvim situacijama zapravo strani radnik ne kreće u prijavu nekakvog kršenja svojih prava, bilo fizički, bilo verbalno, bilo slično. I onda kad imate takvu situaciju kada se na razini države promoviraju takve ideje, znači u medijima se plasiraju stavovi, onda populacija stanovništva zapravo to koristi kao jedan od mogućih izvora informacije i na temelju toga temelji svoje stavove. Međutim, ono što je, ajmo reći, još na neki način dobro je to da su stavovi hrvatskih građana još uvijek nekako poprilično neutralni prema strancima. Hrvatska je sudjelovala u 4 ciklusa europskog društvenog istraživanja u razdoblju od 2008. do 2020. i u tom razdoblju se zapravo nije mnogo toga promijenilo, znači Hrvati su i dalje su još nekako neutralni prema doseljavanju. Ne smatraju to niti posebno dobrim, niti za nekakvu ekonomsku stabilnost zemlje, niti za kulturu, niti Hrvatsku kao ovoga nekakvo poželjno mjesto života. Međutim, oni su to poprilično još, ok, mogu doseliti, ali u ograničenim količinama. Bitno nam je da su ne znam, slične rase, da su slične etničke pripadnosti, da ne dolaze iz siromašnih zemalja izvan Europe i slično. I zapravo još neke nove podatke nam nudi istraživanje Hrvatskog pravnog centra koji je 2023. proveo jako dobro ispitivanje javnog mnijenja upravo o stavovima hrvatskih građanima prema različitim kategorijama migranata i tu smo zapravo dobili zanimljiv rezultat da su hrvatski građani nešto otvoreniji prema državljanima drugih europskih zemalja, prema izbjeglicama iz Ukrajine, da smo nešto malo zatvoreniji prema izbjeglicama iz drugih zemalja i prema stranim radnicima iz trećih zemalja. Mako su i dalje u prosjeku, oni su još uvijek prilično neutralni u tim stavovima. I sad, jako je fina linija kako će se ti stavovi razvijati, da će se oni razvijati u pozitivnom smjeru ili u negativnom smjeru i tu zapravo treba iskoristiti moment da ih se gurne u ovom pozitivnom smjeru, a to nažalost kroz medije ne vidimo baš. I spomenuli smo zapravo tu nekoliko puta novi zakon o strancima, odnosno izmjene i dopune zakona o strancima. Pa Marija, možeš li nam reći što zapravo sve te izmjene i dopune predviđaju i spomenuli smo jako puno komentara što je sve Borders nam onda komentirao i možda je važno u tom kontekstu antimigranske kampanje spomenuti dakle da taj zakon znači nije dospio u Sabor i da će dospiti sada u nekom obliku, u ovom nekom novom sastavu, što znači da će i taj zakon koji je vrlo malo, ali barem neke pozitivne promjene koliko sam ja skužila donio, pitanje je zapravo šta će s time biti u ovoj situaciji, pa evo možeš li nam samo malo prokomentirati onda. Pa da, što se tiče prijedloga izmjena i dopuna zakona o strancima, koji je, kao što ste i rekli, nije još uvijek bio na čitanju u Saboru i pitanje je kako će izgledati konačan prijedlog, odnosno
zakon o izmjenama i dopunama koji će biti usvojen. Ono što smo mi kao udruga što vidimo što se tiče ovog prijedloga, vidimo dosta pozitivnih promjena, dosta, ajmo to tako reći, pozitivnih prijedloga u smislu zaštite i radnika i na neki način ograničavanja u suzbijanju nekakvih suzbijanje poslodavcima koji krše propise, izdavanje dozvola za boravak i rad i zapošljavanja stranaca. Mi kao udruga smo dostavili određene komentare. Naš glavni komentar bio zapravo usmjeren na produljenje ovog boravka vremena nezaposlenosti koji bi stranim radnicima omogućio traženje novog posla. Prema prijedlogu, taj novi rok, odnosno novo vrijeme za koje radnik kojem je izdana dozvola za boravak i rad može biti nezaposlen i tražiti novi posao iznosi 60 dana. Mi smo predlagali da to bude 6 mjeseci, budući da po nekakvim istraživanjima to je prosječno vrijeme za traženje novog posla. Dakle, novi posao nije jednostavno i tek tako pronaći. I mislim da i ti radnici koji dođu ovdje bi trebali pronaći nekakav posao koji će odgovarati njihovim sposobnostima, vještinama, nekakav posao radi kojeg su i došli ovdje. Tako da to je, naš prijedlog je bio usmjeren u tom smislu. Što se tiče nekakvih promjena koje bi izdvojili i što vidimo kao pozitivne promjene, to je jedna od promjena, olakšavanje promjene, u tom smislu olakšavanje promjene poslodavca stranim radnicima. Što se tiče drugih promjena koje bi izdvojili, to je odredbe koje se odnose na primjereni smještaj, koji su se ranije odnosile samo na sezonske radnike, a sada će se zapravo prijedlog izmjena zakona predviđaju da poslodavac mora osigurati privremeni smještaj i državljanima trećih zemalja koji dolaze temeljem dozvole za boravak i rad. Pravilnikom bi se trebale, koji bi donio Ministarstvo unutarnjih poslova na temelju prethodnog mišljenja drugih ministarstava, trebao donijeti uvjeti, bi trebao detaljnije propisivati te uvjete tog smještaja za strane radnike. Ono također što vidimo kao pozitivne promjene je ukidanje dozvola za boravak i rad, odnosno odbijanje zahtjeva poslodavcima koji su kršili određene propise kojima su izrečene pravomoćne kaznenopravne sankcije u području kršenja vezano za propise opće sigurnosti, također pravomoćne prekršajno-pravne sankcije vezano za kršenje propisa o radu, o zaštiti na radu i posebno propisa koji se odnosi na suzbijanje neprijavljenog rada, budući da je analizom i nekakvim statističkim podacima iz 2022. i 2023. utvrđeno da je velik broj stranih radnika nije prijavljen uopće. Tako da bi se takvim poslodavcima koji nisu prijavljivali radnike i koji se nalaze u tom popisu onemogućilo dovođenje ponovno i zapošljavanje stranih radnika. Tako da u tom smislu vidimo tu pozitivne promjene. Ono što mi vidimo kao problem je njihova provedba u praksi, jer često puta radnici jednostavno zbog svog podređenog položaja, radnici općenito se nalaze u podređenom položaju u odnosu prema poslodavcu, pa ne prijavljuju kršenje propisa, ne prijavljuju razno razne nepravilnosti iz radnog odnosa jer se boje da će izgubiti svoj posao i tim više su strani radnici u neravnopravnom položaju iz razloga što njihov boravak u Hrvatskoj ovisi upravo o tom ugovoru o radu. Iz tog razloga vidimo ovako pozitivnu promjenu, taj rok od 60 dana razlike nezaposlenost, a mi smatramo da bi taj rok trebao biti duži. I ono što je iz našeg iskustva što se tiče prijavljivanja tih negativnih nepravilnosti, oni se nalaze ovdje kao stranci gdje oni ne poznaju naš sustav iz različitih kultura često puta. I zapravo to je jedno nepovjerenje prema sustavu, njima je potrebna podrška i to je upravo, mi vidimo na neki način podršku od strane udruga civilnog društva koje im pruža tu podršku što se tiče pogotovo prijavljivanja tih određenih nezakonitosti. Mi često puta također u svom radu sudjelujemo kao nekakvi medijatori između radnika i poslodavaca, jer nije cilj sada da se uvijek i prijavi, mislim naravno cilj je da se prijavi, ali često puta se može pronaći nekakav dogovor u komunikaciji sa poslodavcima i iskomunicirati taj problem koji je nastao.
Tako da, evo, ono što vidimo kao problem, što je pitanje da li će ti radnici prijavljivati takve nepravilnosti i da li će onda u tom smislu takve odredbe koje su se nalaze i koje se predlažu u prijedlogu izmjena i dopuna Zakona o strancima, kako će se to zaista provoditi u praksi. Da, vjerojatno ono je, će biti i dalje puno teže ono da će ljudi prijaviti, ali se kuraže na tako nešto, ali treba možda ono vidjeti koji su to sve mehanizmi da ljudi sami ne prijavljuju. Meni sad zanima, to nam je bilo među natuknicama, nisam sigurna je li možda Ana, Marija ili Luka imaju neke informacije oko toga. Dakle, što se tiče kontrole rada agencija, i postoje znači ove agencije za privremeno zapošljavanje i agencije za posredovanje pri zapošljavanju, i te agencije znači za privremeno zapošljavanje u potpunosti upravljaju i ugovorima i trajanjem tih ugovora kod stranih radnika, za razliku od agencija ili za posredovanje. I ljudi recimo s kojima, bar su to informacije koje su dolazile do nas, žale zapravo da imaju puno veći problem sa agencijama nego što imaju sa poslodavcima, i možda nailaze i na rasizam i na niz problema, ali a to nisu veliki problemi, koliko su zapravo problemi u radu sa agencijama koje im obećaju puno veće novce, dakle puno bolji smještaj, sasvim drugačije uvjete rada, druge čak poslove, jel, tako dalje. Pa zapravo predviđa li zakon ili postoji uopće neka ono smjer, ono ideja politička da se kontroliraju i mehanizmi agencija, jel, rada agencija možda. Ja mislim, nisam sigurna li to u zakonu. Dakle, razlika između agencije za privremeno zapošljavanje, agencije pri slobodnom menadžeru, da razumijem slovo prosto. Želiš možda ti? Slobodno, okay. Kreni, ja ću sve nadovezati na temu. Agencija je od privremenog zapošljavanja i pri posjedovanju zapošljavanju je ta da agencija za privremeno zapošljavanje zapravo de facto djeluje kao poslodavac. Ona ustupa radnike različitim drugim tvrtkama koji su onda korisnici usluge. Agencija pri posjedovanju zapošljavanja dakle samo posjeduje pri pronalasku najidealnijih kandidata sukladno traženim zahtjevima poslodavca. I tu je dakle normalan odnos između kompanije i samog radnika. E sada, problem sa agencijama, prvo problem sa agencijama samim po sebi je što je zaista to bilo prepušteno vrlo generičnim apstraktnim odredbama, nije se zahtjevalo previše od toga da agencija počne obavljati posao, ali nije se zahtjevalo previše ni od poslodavca, da se razumijemo. Dakle, tu su se vrlo isti uvjeti primjenjivali, samo što kod agencije za privremeno zapošljavanje to je prepušteno puno već prethodnom propustu sustava da ih regulira kao jedan moment kojim se htjelo zapravo radno-pravni položaj osobe dodatno oslabiti, dakle, u Hrvatskoj kao tako. Što se sad to dogodilo? Dogodilo se to da dakle, agencije koje ono rade ne moraju ni predugo raditi, niti obavljati nekakvu djelatnost, počinju pribavljati radnike, počinju de facto zloupotrebljavati sustav na način da koriste iznimke od testa tržišta rada, članak 101, i kažu evo sada poslodavac zahtjeva 20 kuhara, evo ja sam sad pribavio 20 kuhara, tih 20 osobe koje recimo dolaze iz Nepala, Bangladeša, Pakistana, Filipina, ne moraju nužno imati vještine kuhara i ne mora nužna činjenica biti da će oni zaista raditi kao kuhari u Hrvatskoj, nego će možda raditi na nešto, na nekom poslu drugom poslu. Pritom, ono što je isto vrlo, vrlo realno jest da se na tome jako puno zarađivalo na ilegalan način, odnosno da zahtijevalo se naknade i od stranih radnika, a i zahtijevalo se zapravo naknade za bilo kakav sljedeći ugovor, dakle kada jedan ustupljeni ugovor recimo između agencije privremenog zapošljavanja i poslodavca prestane, onda za sljedeći recimo ugovor za novog poslodavca kojeg će se pronaći. I ono što je tu najveći problem, osim činjenice da osoba radi u dakle, jednoj korporaciji koja
nije zapravo obveznik njegovih ravnopravnih radnih prava. Činjenica da kad bi poslodavac rekao, a meni ti više ne trebaš, rekao bi samo agenciji da zapravo tog radnika više ne treba, riješio bi se tog radnika, zatražio bi nekog drugog, a agencija za privremeno zapošljavanje bi tada trebala pronaći ili novog korisnika za njega, ili uopće ne, nego ga samo prepustiti slučaju stvari. I kod ovih novih promjena, gdje se taj grace period od 60 dana, dakle 60 dana razdoblja nezaposlenosti koje se tolerira, to nije jednako tako za agencijske radnike. Za agencijske radnike se opet predviđa da ako agencija za privremeno zapošljavanje ne uspije sklopiti novi ugovor o stupanju radnika unutar 30 dana, da onda se boravišna dozvola tom stranom radniku otkazuje i ukida. Tako da, tu je sad taj moment za agencije. Htio bih se još nadovezati samo na neke izmjene, ali slobodno možda ako želiš da popuniti. Ja ću samo kratko, mislim, ono što je Luka rekao, mi se tu slažemo da mislimo da u postojećem zakonodavnom okviru postoje određene sankcije, pa tako i za agencije za privremeno zapošljavanje. Ono što vidimo kao jedan od velikih problema je upravo uzimanje tih naknada od stranih radnika, što je protivno pozitivnim propisima i što zapravo u toj situaciji bi takav poslodavac, takav agencija, postoji prekršajna odgovornost. Problem je to također što nitko to ne prijavljuje od radnika jer se boje, nemaju podršku ovdje i mi ih apsolutno razumijemo što se toga tiče. Da, to je zapravo više problema vidimo što se tiče Agencije za privremeno zapošljavanje i više smo se pritužbi susretali od strane radnika u odnosu na Agencije za privremeno zapošljavanje nego u odnosu na poslodavce ove što bi u tom odnosu bili krajnji korisnici tih radnika i kojima se ustupaju ti radnici nego u odnosu na poslodavce druge koji nisu agencije. I često puta i nama se, kad nam se jave radnici, kad nam se jave poslodavci vezano za pomoć jer ne znaju što da rade i na koji način, mi vidimo da su oni izrazito angažirani, žele pomoći radnicima, trude se maksimalno oko njih što se tiče i nekakvih, primijetili smo da su i bolji uvjeti rada kada radnici rade izravno kod tog poslodavca, budući da agencije u velikom broju slučaja, agencije za privremeno zapošljavanje su usmjereni isključivo na profit, a eto, radnici se onda u takvim situacijama nađu u nepovoljnijem položaju. Htio si još nešto? Htio sam samo nadodati, vezano za izmjene koje smo između ostalog predlagali je isto u pogledu tog neprijavljivanja. Razlog zašto isto osoba neće prijaviti, zato jer inspekcija rada izravno će sve podatke koje otkrije u kontroli uvjeta rada kod poslodavca prijaviti Ministarstvu unutarnjih poslova. Dakle, osoba koja želi prijaviti da nije dobila plaću, koja nije možda se ne plaćaju prekovremeni i slično, ako će to prijaviti inspekciji rada i sad se otkrije da je isto tako neprijavljeno radila kod tog poslodavca, inspekcija rada izravno mora to prijaviti Ministarstvu unutarnjih poslova, što je recimo jedna od izmjena koju smatramo da se apsolutno treba napraviti, jer inače ćemo imati situaciju gdje će se radnička prava kontinuirano srozavati, jer strani radnici neće prijavljivati činjenicu da nisu bili na godišnjem odmoru, na slobodnim danima i slično. Drugu stvar koja je vezana za to želim isto spomenuti je, mislim, sama ograničenja besplatne pravne pomoći kao takve, gdje recimo ono za što sam ja kao diplomirani pravnik ovlašten raditi je pružati primarnu pravnu pomoć. Primarna pravna pomoć isključuje sastavljanje podneska pred poslodavcem. Dakle, ja ne mogu pomoći stranom radniku u pisanju običnog dopisa koji je zahtjev za zaštitu prava i ostvarenje prava, jer me to zakon na neki način ograničava. I dodatno, ono što opet vidimo, dakle, svi smo možda na neki način upoznati sa kriminalizacijom solidarnosti kao takve. Dakle, da je zabranjeno na bilo koji način pomagati osobu, dakle, u njegovom ilegalnom
boravku ili tranzitu, što ima vrlo skučene iznimke, pa onda i besplatna pravna pomoć se nekad može podvesti pod nešto što je prekršaj. Isto tako davanje zdravstvenih usluga se nekad može podvesti kao prekršaj osobama u pokretu. I brojne druge aktivnosti, dakle imamo različite predmete u praksi gdje osoba totalno nesvjesna pokupi dva autostopera i dovede ih do dakle, Pule ili Buzeta i dobije prekršajnu pravnu sankciju zato jer je pomagala nekom u ilegalnom tranzitu, iako nije mogla nikako biti svjesna da je riječ o osobama recimo koje su u pokretu. I sada onda jedna od stvari koje isto se predlaže u ovim zakonom strancima da bilo koji poslodavac, ili ako je poslodavac ili strani radnik radio, znači pomagao, imao tu prekršajnu pravnu sankciju, dakle da je pomagao nekome bez naknade u boravku i u tranzitu, to je isto nešto što isključuje iz mogućnosti dakle, dobivanja boravišne dozvole. Što, dakle, vidimo pomake prema pozitivnom, mi apsolutno smatramo da se treba što više provjeravati one poslodavce koji zloupotrebljavaju sustav već sada, ali opet idemo sad u onaj neki ekstrem gdje se to povezuje sa svim onim drugim borbama i svim onim drugim preprekama koje smo već nekako prije adresirali. I isto tako da sam htio nadovezati se da mi uvelike recimo ove izmjene mi moramo donijeti zato jer direktive na razini Europske unije se mijenjaju. Su se promijenile vezano za plavu kartu i vezano za Single Permit Directive, dakle ovo o čemu sad govorimo. I recimo za plavu kartu, dakle za Europske unije, da visoko kvalificirane radnike, postoji dopušteno vrijeme nezaposlenosti, dakle koje je maksimalno 3 mjeseca ako je karta izdana do 2 godine, odnosno 6 mjeseci ako je ona izdana duže od 2 godine. Dakle, ipak se prepoznaje taj institut nezaposlenosti kao nešto što je što bi trebalo trajati dulje vremena, samo što to odbijamo dati u situacijama kad je riječ o kuharima ili kad je riječ o konobarima, kad je riječ o ljudima koji rade dakle, kao bravari u građevini i sl. Što isto daje za razmišljanje samo po sebi. I dobro, tu bi možda stao. Jakove, kako zapravo ti komentiraš uvjete uopće migrantskog rada, kršenje ovih prava, dakle kako ti, kako zapravo sindikati gledaju na normalizaciju iskorištavanja radne snage putem ovog agencijskog biznisa i agencijskog zapošljavanja i zapravo imaju li uopće sindikati ono neku viziju ili neke prijedloge rješenja, dakle da li se radi uopće na tome, razgovara li se o tome? Dosta široko pitanje. To sam samo još tu reći, pa ako imate nekog kome koji je spreman da podnese zahtjev za zaštitu prava, pošalji ga meni. Mi ćemo ga u tvoje ime. Ti ga ne smiješ napisati, članovi sam sindikata, mi ga predamo. Zahtjev za zaštitu prava. Da, isto. Osim možda članiti, nećemo za članarima, sam mora potpisati član, zahtjev za zaštitu prava, mi ga predamo i ti ga dalje možeš voditi taj slučaj, a mi smo ti samo bypass. Svim od tih izazovima se doskoči i ovo je jedno obraćanje da bi se može doskočiti. Otvoreno za to. Isto me zanimljivo ovo vezano uz rasizam koji još uvijek kod nas nije toliko prisutan, mislim, ali s obzirom na to kako je, mislim, kao da su stavovi još u globalu stavovi malo mild, mislim, kad je sustav tako posložen, imaš 200.000 ljudi koji dolaze, a znamo kako žive, znamo te eksistne priče, mene čudi da sad nije bilo neko sranje. Da nije bila jedna krađa. Znači, ljudi su stavljeni ono, na rub društva, prepušteni sami sebi često, nikako. Da nije bila jedna stvar, jedan eksces od tih 200.000 ljudi, jer ovi čekaju. Oni čekaju, ekstremalista čeka da kapitalizira na tome, to će se napuhati. I mislim, ja samo čekam kad će biti prvo neko nasilje, jer imat ćemo, ja mislim da ćemo imati eksploziju. Neće se to mijenjati kroz edukaciju. Mislim da je sustav tako posložen, na kraju krajeva, ekstremna desna će profitirati od politika, kao što uvijek profitira od politika koje u biti nameću naše poslovne i političke liberalne elite koje će se onda zgražati na tim ljudima kako su ksenofobni. Naši ljudi ksenofobni, a propustili su ruke ona ekstremna desnica upravo način, upravo time uvjetima koje stvaraju da ljudi žive i onda još na migrantske granice žive. A za ovo, kaj mislim o tome kaj se dešava, prije toga bih htjela ipak samo reći jednu stvar i povezati malo domaće i strane radnike, jer i ti strani radnici dolaze na neko već tržište rada koje je formirano.
Sad, kako je to tržište rada? To je tržište rada gdje prevladava slaba sindikalna organiziranost, manje od 20%. To je tržište rada u kojem zakoni su već, sami zakoni slabo štite radnike, a pritom se i krše vrlo često bez posljedica. Sudovi su spori. Mislim, meni sami naši radnici kažu, kao, kaj ćemo se tužiti, dvije godine ću čekati na presudu, pa ne zanima me to. Kako ćeš ti mene zaštititi? Pa da. Ako mislim, znaš ono, u situacijama kad je sindikat slab, onda se poziva na, rule of law, na vladavinu prava, a ovdje gaze, kojim koriste moć, na kraju oni će platiti kaznu, boli njih briga. Tako da, i taj cijeli sustav, zakon, pa sud, pa inspekcija, to uopće ne funkcionira ni za domaće radnike. Inspekcija sama prizna da je podkapacitirana, da im fali većina ljudi, a ovlasti koje ima su minorne. Ne može skoro ništa provoditi. Informiranost o radničkim pravima, to nisu samo, da, Nepalci još ne znaju ni jezik, ali ni naši ljudi nemaju nikakvu informiranost o radničkim pravima, o sindikatima, i to nije naravno ni slučajno. Obrazovanje i medije tu uopće ne pomažu. Obrazovanje, ti kroz cijeli proces obrazovanja nisi čuo riječ radnička prava, sindikacija može tu iz povijest, jer si baš govorio povijest, ali ne znači ništa njima sami. Mediji su tu i kontra, na kontra poziciji. Ti u 30 godina od kada je ove države ili 20 godina kada ja pratim medije, nisam čuo jednu pozitivnu stvar o sindikatima, osim u onim iznimnim situacijama kad se neko pitanje toliko bilo važno, recimo sa učiteljima, da su morali izvještavati o tome i dati prostor. Ti konstantno čuješ samo negativne stvari, čak i karikiraju te sindikate, ismijavaju ljude iz sindikata. Mislim da ne ulazi sad u to, to je cijela jedna druga tema, ali mediji i obrazovanje ne pomaže, a mediji odlažu u tome. Ljudi nemaju pojma kaj to jest, i naši ljudi. Plaće su male, to znamo da su ljudi su zaduženi, prekarno tržište rada, to smo isto već imali 5 godina pričamo o tome, ljudi su nesigurnim radnim oblicima i generalno nisu baš ni zaštićeni, zakoni se krše. Imali smo rast troškova života. Dakle, situacija nije dobra na samo našem tržištu rada i politike se kroje prema interesima poslodavaca, to smo vidjeli kod ovog zakona o strancima. Mislim, to su poslodavci izlobirali i podmazali da prođe. A sad, sad država kao 3 godine nakon toga rješava neke najgore ekscese toga. To je prošlo jer su oni to progurali. I oni su stvorili nuždu, oni su stvorili i pretjeranu priču o manjku radne snage, stvorili nuždu da bi se to provelo brzo, podmazivali su to, potlačivali su to i sad to koriste da bi držali cijenu radne snage u nekim sektorima, mislim, ne koriste to samo da bi puno dobro. Ne koriste samo to u sektorima kojima stvarno fali radne snage. Dakle, imamo to. I sad, ako imamo tako tržište rada, iz toga proizlaze konkretni problemi koje dijele i domaći i strani radnici. Puno toga dijele to da su pod povećanim pritiskom. Manjak radne snage generalno je povećao pritiske na postojeće radnike, očekuje se da više rade. Plaće su, često se isplaćuje, imaš fiksni dio plaće, a masa sve više plaće se isplaćuje kroz neoporezive dodatke, kroz varijabilne šeme, kroz bonus šeme, što znači da to isplaćivanje tog dijela plaće ovisi o arbitrarnoj odluci poslodavca koji on tebi može ukinuti i to može koristiti u cijeni, na kraju kraja članstva sindikata. Onda, radno vrijeme, sve ne poštuje, sve ne evidentira, preko vremena ne plaćeno, to nisu samo strani radnici, to su radnici u Konzumu. Na x ispuno radnih mjesta. Zaštita na radu je manjkava, ljudi koji postoje invalidi rada. Mi znamo da će osoba koja će doći tam na traku u tvornici obuće postati invalid rada, a sad još imamo dodatno to da je u građevini se recimo uvećava broj smrti i to građevina je upravo i sektor koji najviše zapošljava migrantsku radnu snagu, ostalo skoro 50%. I da ne idem sad dalje probleme koje dijelo, važno mi je da vidimo da su oni dio jednog sustava i ima puno toga zajedničko, isto tako antisindikalno djelovanje. Mi dok slušamo antisindikalno djelovanje, slušamo o Amazonu, slušamo o Americi, tim zločestim korporacijama koje plaćaju neke ljude da oni rade antisindikalno za njih profesionalce, ali ljudi, to se dešava tu kod nas svaki dan. Svaki dan, u svakoj firmi, kogod ti god dođeš, poslodavci rade antisindikalno djelovanje, zastrašuju radnike, neki su subtilni, neki su direktni, ali to se dešava. Dakle, to nam sve jako ograničava prostor, odnosno to je prostor u kojem radimo, u kojem boravimo. Mi smo mikro sindikati i to je prostor na koji dolaze strani radnici. A sad, oni imaju još dodatne specifičnosti koje ih čine još slabijim u odnosu na poslodavca. I to je ono što omogućava još dodatnu eksploataciju, to je naravno, ne zna jezik, ne zna zakone, ne zna pravo, još manje mi se može informirati. On dođe tu kod paket DPD-a. On mi to dostavi, kupio ga je preko crnog jajeta, doslovno na crnom jajetu imate agencije koje vam nude radnike, onda tu dofura
agencija mu ga preda, on ga stavi u neku kuću sa 30 sunarodnjaka i to je sve što mi znamo o toj osobi, to je sve kako se ova država bavi tom osobom, jer to, ona je došla tu, ona tamo odrađuje, ona je dio faktor proizvodnje i to je to. Ona nije bitna. Ona na kraju nigdje ne prođe. Niko se njom ne bavi, nema nigdje nikoga pitati. Dakle, naši radnici su u puno, puno slabije poziciji od poslodavaca. Da se dobro koristi, to smo vidjeli i za vrijeme korone, i za vrijeme ove inflacije, da izvlače debri kraj, interes za profitom nadvladava na dobrobit, interesom radnika da dobro živi, a strani radnici da tu mlaze onda još ispod. Nema se kome obratiti, integracijska politika, to se pričali, plus zaduženi su. To je jednako važna stvar, oni su masno zaduženi, njihove kuće doma su pod hipotekom, žive njihova žena i djeca, su pod hipotekom da bi oni mogli doći tu. I oni su spremni raditi i puno više nam je dozvoljeno, spremni su raditi za manje nam je dozvoljeno i opet su tu direktno stavljeni u sukob sa našim radnicima, opet strukturno. Jer on će raditi 12 sati, on će raditi 14 sati. Nema izbora. Nema izbora ili će da zaradi malo više, a poslodavac će to od njega moći tražiti da je ovisan od poslodavca, poslodavac, njegova radna dozvola, boravišna dozvola je vezana s poslodavcem. Mislim, kakvi smo mi se slučaje čuli i poslodavac je radnicima govorio da je organiziran sindikat teroristički čin u Hrvatskoj. Da je to smatra terorizmom i isto tako taj poslodavac ih nije prijavio nakon godinu dana više i onda su ostali još ovisniji u njemu jer su radili ilegalno sad tu u strahu da se uopće maknu iz te kuće. Mislim, ali da idem na zaključku, ipak postoje razlike između poslodavaca u tom smislu, to nekaj smo primijetili. Dakle, imate firme koje krpaju svoje rupe, doslovno. Firma dovodi neki strani radnik i zato je nedostaje radnika. U tim firmama su uglavnom radnici trpe ista sranja kao i domaći radnici. Dakle, u istom su više manje u istom režimu rade, u smislu da se njih nikako posebno ne eksploatira više nego ostale. Dakle, to su firme koje imaju kontingent domaćeg radne snage i pune si rupe sa stranim radnicima. Tamo su češće prisutni sindikati i tamo postoji neki tip ono, ajmo reći kakve takve kontrole. Velim, nisu to idealni uvjeti, ali su više manje izjednačeni sa našim radnicima uz onome kaj proživljavaju. To je sad pričan za sektor građevine, jer sam sa Federbarom išao pričati za ovu tribinu, a sektor građevine zapošljava 50% radnika. U sektor građevine radi 50% stranih radnika, tako da mislim da je relevantno ga gledati. A onda imate drugi kategoriju poslodavaca, oni koji otvaraju firme samo zato da bi zapošljavali strane radnike, ili da samo da bi zapošljavali strane radnike, ili da bi ustupali strane radnike, ili da bi ih ustupali Njemačku. Mislim, imate firme koje dovedu tu palce i ne šalju Njemačku. Mi ne znamo ništa. Iz tog sektora dolaze najveće ove ekscese koje ste mogli vidjeti u medijima, najgore priče dolaze tu, tu dolaze priče i oduzimanjem dokumenata i neplaćenim prekovremenim radom od 6 do 7 dana tjedno, bla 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 bla, sad ne pričamo da ste sve čuli. I jedna od preporuka sindikata, baš konkretno graditeljstva, je eliminirati bar ovu drugu skupinu na način da ih se nekako ograniči. Sad, na koji način se to napraviti, pitanje je, oni su predlagali da 20%, 25% maksimalno radne snage u firmi može biti strano. Tu postoje razne modele, ali mislim da je svakako su tu jesu u pravu da treba eliminirati cijeli ovaj kontingent firma koje se otvaraju da bi dovodile strance. Samo da je vole rojene. To su te agencije za privremeno zapošljavanje. Agencije za privremeno zapošljavanje, da, ali i firme. Evo, mogu dati primjer. Jedan dečko, mladi poduzetnik, je otvorio 4 firme u 2 godine, on dovuče to Nepalce, gradi apartmane, 3-4 mjeseca oni rade, ne plaća im plaću, daje nešto za hranu, smještaj. I onda, ako se nešto desi, ako je gotov s poslom, ih otpusti samo, ne plati im plaću, ili ove su u jednom momentu došli se požaliti sindikatu graditeljstva, njih 20-30 ne došlo. Ali taj dečko je već zatvorio firmu, nije isplaćivao plaću, ugovori koji su potpisali, dakle, poslodavac nije potpisao te ugovore. Nepalci nisu znali da ugovor ne vredi, a ga poslodavac nije potpisao. I oni su otišli na inspekciju rada, kad inspekcija rada rekla, oni nisu u radnom odnosu, mi to ne možemo ništa. Recimo, znači, to je situacija koja ti dođe grupa radnika da ti se obrati nakon 4 mjeseca neisplaćene plaće, inspekcija kaže oni nisu u radnom odnosu, poslodavac zatvara firmu, poslodavac ne odgovara svom imovinom nego imovinom firme, sutra otvara drugu firmu. Ovi će ga ići tužiti. Ne, tražit će novi posao da plate dug, da će ga objeći u Portugal, ko što rade. Tako da, jedan predlog je eliminacija uopće takvih firmi ili ograničavanja mogućnosti da takve firme postoje. A naravno, mislim, s moje perspektive ne kažem da sam tu upravo i da to totalno kužim, ali generalno mislim da treba raditi na povećavanju
poboljšavanju, to je smanjivanju slabosti koju strani radnik ima naspram poslodavca. Dakle, u smanjivanju moći poslodavca koji ima nad stranim radnikom i što više ga izjednači sa domaćim radnikom, neke od stvari tu bi sigurno bilo da radna dozvola nije vezana uz poslodavca, ona može biti vezana uz zanimanje ili uz sektor, tipa da dođeš tu ko metalski radnik, ok, da imaš mogućnost naći posao, onda bez da ponavljaš cijeli taj postupak, nađeš ga opet u metalnoj industriji. Ili prema, bar prema zanimanju, ako si došao kod testar, onda možeš kod testa tražiti posao. Mislim, to je jedan preporuka koji ne znam koliko je provediva, ja se tim ne bavim policijom. Naravno, pomoć informacije, neko mjesto gdje se mogu obratiti, to bi trebalo biti mjesto gdje se mogu obratiti čim dođu. Ili da se obavezno neko njima obrati čim dođu, a ne dok je već gotovo. Jer oni dođu nakon 4-5 mjeseci, ali onda su stvari već često gotove. Negdje gdje se mogu obratiti i će neko provjeriti opće aranžman u kojem rade. Odgovornost agencije definitivno, mislim agencija ga tu isporuči i šibne, neko i često pritom laže u kako će ga uvesti dovesti. I pojačana inspekcija, bar u firmama koje zapošljavaju strane radnike, opet, ali sam opet rekao, inspekcija je uzrašteno ograničena, tako da, ne znam. A generalno, pitala si me kako to vidim, pa mislim, dosta je to normalno i očekivano. Meni on, nisam začuđen s tim kaj se dešava, ne zato jer sam jako pametan, nego zato jer nisam mogao ništa drugo ni očekivati da će se desiti, jer znamo da sustav ne funkcionira na nekim tipu dobrote. Ne, imamo situaciju. To mi je isto jako važno, ne govori, to često znaju liberalni mediji, ovo ne govori ništa o nekom iskvarenom karakteru hrvatskog poslodavca, koji je nek sad posebni tu balkanski tip koji zločesti iskorištava, za razliku od uljudnih zapadnih zemalja, mislim to ne postoje, uljudne zapadne zemlje ne postoje, ali ono samo pokazuje do koje mjere trka za profitom je spremna ići, ako ju se ne ograniči, a kod nas se nije ograničilo i ruke su im širom otvorene i zanimljivo je, sve više toga postaje prihvatljivo poslodavcima i ono koje me najviše zapanjuje, ali u biti mi je dosta, u biti nije uopće toliko čudno, je to da njihova racionalnost postaje ta, evo ga, primjer, dovede radnike ovdje i radnicima odu. On je ljut jer mu radnici odlaze, to je baš jedan poslodavac priča, on je ljut, oni odlaze, on ih gleda kao na investiciju koju se nije isplatila i njemu je prvi logični potez sljedeći oduzeti im dokumente da zaštite svoju investiciju. Jer radnik je, taj strani radnik koji njemu odlaze tu, on je očekivao da će on raditi godinu dana, on to nije napravio, on je ljut, izgubio je svoje, ne znam, vrijeme ili novac ili nije dobio onoga koje je tražio od toga i on njemu postaje logično da će oduzme dokumente i racionalno on to ne vidi kao problem. Racionalno da oduzme dokumente, da ta investicija se isplati. To kažem, ako se oslanjamo na racionalnost poslodavaca, a jako često se oslanjamo, onda je sve ono normalno. I ako mi se dozvoljava da je ti ponašanja, ta trka je, to je dovoljno. Ta trka je dozvoljena, ona je normalizirana. Da. Super, puno ti hvala Jakove i mi zapravo više nemamo baš vremena, ali pusti samo jedno važno pitanje koje smo se htjeli dotaknuti, a to pitanje je za Luku, tiče se rodne perspektive i zapravo ono što u kontekstu migracije trebamo razumjeti kao neku hiperprekarnu poziciju migrantica, žena bez dokumenata, žena u pokretu, dakle koje ovise što o braku, o nekim obiteljskim vezama, stanodavcima, poslodavcima, već sam spomenula ono, niz situacija na koje smo naišli, koje nismo znali kako i gdje adresirati. Socijalni radnici sigurne kuće za osobe, za žene bez dokumenata nisu odreagirale kako su trebale, nisu ni sami znali, podkapacitirani su itd. Znači, na koje su sve žene, načine žene diskriminirane i prekarizirane u ovom kontekstu i na koje zapravo, s kojim si se ti primjerima sve suočavao? Ovako, neću ići preširoko, Butiček, mislim, sad smo tu vidjeli ono, kritiku liberalnog sustava u Hrvatskoj i vidimo kako se presjeca upravo te različite sfere unutar kojeg jednostavno radnik nije zaštićen. I onda, sad kada govorimo naravno o ženama, radnicama, opet se tu ispresjeca sa svim onim problemima i pitanjima koje se tiču diskriminacije na radnom mjestu, seksualnog uznemiravanja, nemoći i ovisnosti ovisnosti o nekom reputacijskom riziku koji je puno veći kod žena kad govorimo o radnopravnim odnosima, neadekvatni sustav zaštite žrtava, dakle obiteljskog nasilja ili jednostavno rodno utemeljenog nasilja.
I onda imamo dakle poziciju osobe koja je migrantski radnik, koju smo vidjeli da je uvelike tu oslabljen, ovisan o poslodavcu, ovisan od samog početka. Dakle, jedno od najučestalijih pitanja koje mi dobijemo od Centra za mirovne studije od migrantskih radnika je kako da ja znam da li je moj poslodavac podnio novi zahtjev za izdavanje dozvole za boravak i rad? Ili kako da ja znam je li produljena moja dozvola za boravak i rad? Da li je zahtjev podnesen ili ne? I sada poslodavci vrlo jednostavno u sustavu e-građani, to jest e-radne, mogu normalno podnositi zahtjeve i zahtjeve za produljenje. Ali recimo to strani radnik ne može. Ne može na temelju svog OIB-a ili upisati se u e-građani i dobiti jasnu informaciju u kojoj fazi je njegov postupak. Da li je Hrvatski zavod za zapošljavanje dao pozitivno mišljenje ili nije. Da li, jednostavno, je li zahtjev uopće podnesen. Dakle, mi govorimo već u toj nekoj jako bazičnoj, elementarnoj nemoći stranog radnika da uopće zna šta se s njim događa. Naravno, on može se otići na ministarstvo, obratiti se policijskom službeniku ili putem maila i doznati tu informaciju, ali onda je tu opet taj rizik da aha, ja možda sam tu u irregularnom boravku, možda se ne bi trebao javiti policijskom službeniku koji je u tom trenutku će mi izdati prekršajnu ovu kaznu i rješenje o povratku, on možda i rješenje o protjerivanju sa zabranom ulaska u Hrvatsku. Ja mogu reći da mi se trudimo pružati besplatnu pravnu pomoć u nekom standardu kvalitete. I kad sam već vidio ovo pitanje prije ovog panela, ono što mi je prvo palo na pamet jest da mi ne radimo dovoljno po pitanju žena stranih radnica. To, nažalost, je tako jer smo podkapacitirani. Sa onim slučajevima, predmetima koji su nama došli, to su predmeti, to su osobe koje su pri isteku ili po kraju svog sezonskog rada prijavile slučaje, uputile da su svjedočile silovanju ili svjedočile nekim teškim kaznenim djelima. To su osobe koje nisu bile upućene dakle, u neka svoje temeljne informacije i osnovna radna prava, pravo na rodiljni dopust. Dakle, nisu ga iskoristila, pa su se našla u irregularnom boravku. To su situacije toleriranja seksualnog uznemiravanja na radnom mjestu, čisto zato da bi se nastavilo privređivati do kraja isteka te boravišne dozvole kada je osoba osmislila neki drugi plan šta će sa sobom. Ili pak je to osoba koja je prijavila to seksualno uznemiravanje i u postupku je, ali joj niko nije adekvatno informirao koja su njena prava kao žrtve kaznenog djela u Hrvatskoj. Što je nešto vrlo tipično za sustav zaštite prava žrtava u Hrvatskoj. Dakle, tu još postoje kompliciranije i kompleksne situacije kad je riječ o osobi koja ne poznaje hrvatski ili engleski jezik, gdje mi kao sustav još uvijek nismo osigurali prevoditelje, prevoditeljice, nismo osigurali modele kako bi, ne znam, po ubrzanom tečaju ili omogućili osobama koje žele naučiti nepalski, hindski jezik da ga nauče da postanu prevoditelji u zajednici, u službi pristupa uslugama i u službi pristupa pravosuđa. Dakle, mi imamo ozbiljan problem sa pristupom pravosuđa kada se nama javljaju osobe da im policijski službenici nisu uzeli kaznenu prijavu za krađu. Uzeli kaznenu prijavu za to da im je oduzeta putovnica, oduzeti novci u vrijednosti od 10-15 tisuća eura. I da takve osobe su najčešće prepuštene modelima izvan pravnog sustava i nekorištenje tih alata. E sad, ta rodna perspektiva je jednostavno uvelike izraženija u situacijama, upravo tim situacijama, kad je osoba jednostavno žrtva kaznenih djela kao takvih.
ne znam, ja sam odgovorio na pitanje. Da, da, i dodatna zapravo dimenzija, dodatni sloj, ono, ne znam, ono, podređenosti, potlačenosti, te subalternosti, kako god to želite nazvati. I to zapravo je nešto s čim smo se mi tek nedavno počeli susretati, gdje smo zapravo kroz neke neformalne, ne znam, znanstvene, umjetničke, slične kolektive dobili ono niz upita na koje u stvari nismo znali kako odgovoriti, kako ih točno adresirati, a zapravo niti kad smo možda sa pravnicima komunicirali, nije nitko od nas bio siguran, dakle, gdje i kako to adresirati točno, a kažem, ni socijalne službe nisu. Na kraju se zapravo sve te ekstremne situacije koliko toliko regularizirali ili ono, pružena je svim tim osnovima pomoć, ali to je sad jedno potpuno novo neistraženo područje. I imali smo jedan sastanak i pozivam vas, naravno, ako vas nešto zanima, da se javite meni ili bilo kome od nas, ako znate neke informacije, ako vam je potrebna neka pomoć, ako se želite uključiti, jer smo zapravo pokrenule i jednu ono, inicijativu za zaštitu migrantskih radnica i radnica, odnosno za zaštitu svih žena u pokretu, žena bez dokumenata, gdje želimo napraviti nekakve sastanke i edukacije, barem za početak sa odvjetnicima i sa pravnicima, sa sindikatima, onda u nekom drugom koraku, tako da ćemo vas svakako kontaktirati. Mi smo premašili vrijeme, ali imamo svakako... Još samo jednu stvar bih htio komentirati, zato jer mislim da je iznimno bitno, mislim da je jako bitno naglasiti. Sindikalna borba i borba za radnička prava i konsultantska prava je iznimno bitna. Mislim da je iznimno isto tako bitno raditi i u kontekstu toga, ali i u kontekstu različitih pristupa sa dakle, zajednicama i ljudima koji dolaze iz Nepala, Bangladeša, Filipina i svih tih država kroz dakle, jednostavno stvaranje i zajedničkih ili edukativnih radionica ili kulturnih sadržaja, jer uvelike ovdje je bitno da se ne stvori segregirano društvo i društvo unutar kojeg će nepalska zajednica biti ono odvojeno od nas, kad je zapravo ono, Nepalci su tu oko nas, mislim, to su prijatelji i ljudi s kojima su ono, suradnici i osobe koje moramo početi gledati isto tako kao osobe koje imaju kompetencije, vještine koje uvelike mogu koristiti civilnom sektoru, a mi ih uopće zapravo, recimo, ne uključujemo u naše aktivnosti i to je vrlo, vrlo bitno. Jednako tako mislim da i poslodavci i privatni sektor je isto bitno uključiti, jer postoje, kao što je kolegica Vojva rekla, postoje poslodavci kojima je iznimno stalo do toga da stranim radnicima omogući određeni standard, ali to nije moguće na temelju postojećeg sustava. Postojeći sustav neće omogućiti da ako postoje 3 ili 4 poslodavca koji žele baš tog jednog migrantskog radnika, sustav ne, i taj migrantski radnik iz nekog razloga ima mjeru povratka, dakle da se mora dobrovoljno napustiti Hrvatsku unutar nekog određenog roka, sustav neće omogućiti da toj osobi da ostane u Hrvatskoj, iako će biti jako puno poslodavca koji će htjeti da ta osoba ostane u Hrvatskoj. I mislim da tu moramo govoriti o jednostavno tom nekom pristupu koji je zaista zapravo više raznovrsnih pristupa i jačati sve ove institute koje su uvelike oslabljeni. I mi moramo početi pričati sa civilni sektor, mora početi ozbiljnije pričati sa poslodavcima, jer prilikom ovih izmjena Zakona o strancima, poslodavci nisu bili upućeni kad je to bilo pušteno u javno savjetovanje. To je bilo pušteno javno savjetovanje iz vedra neba i niko nije to očekivao u datom trenutku. Mislim da zaista koliko je u tome da osnažujemo i da zaista upućujemo kritiku sustavu koji je takav da nagrize naša radnička i ekonomska socijalna prava, da unutar tih borbi i unutar upućenja tih kritika isto tako razvijamo dijaloge i uspostavljamo te otvorene puteve komunikacije sa zapravo svim relevantnim dionicima koji su željni unaprijediti određene dijelove sustava. Interesno, možda nećemo uvijek biti na istoj strani, ali oko ovih nekih stvari zaista mislim da je interesno jesmo. Super, puno ti hvala i na ovom ono kao pozivu zapravo neko koherentno djelovanje na kraju. Otvaram pitanja za publiku. Dobro večer, ja ću prvo jedan od organizatora izgled MAME. Jedno pitanje, zapravo mislim observacija fonda pitanja. Nama recimo generacija sličak, možda ravni 2000-ih u Hrvatsku ulazi kapital. Sada ako izbacimo 90. i ono vrijeme primarne tranzicije nakon rata. I onda se desilo da je jedan čitav niz
aktera civilnog društva, nezavisne kulturne scene, akademskog pogona, mahom to. U tome to prepoznaje kao problem, mislim, naprosto vidimo, ulazi kapital u Hrvatsku, kroz jedan vrlo specifičan fenomen, a to je gentrifikacija gradova. I tu jedan put se formira se pokret koji se dugo se, mislim, stvara. Ali ono što je bilo interesantno, da ta točka politizacije neposredne je bila jako abstraktna. To je stvarno bila abstraktna. To je bilo još na početku, joj, pa što ono će to znači, gentrifikacija, pa zašto bi će to bilo bitno, pa to su sve štakornjaci, pa ovo ono, pa razvoj je dobar, pa vi ste protiv razvoja. I okej, okay, recimo desi se onda jedna kristalizacijska točka koja je bila u Zagrebu, a onda kasnije na onom Dubrovniku i po obali, u Zagrebu konkretno naravno Varšavska i Hrvatinčićev centar. U tom momentu to postane politička tema. Meni u ovom slučaju, sad 20 godina, kad su sad ljudi počeli ulaziti za razliku kapitala, sad su ljudi počeli ulaziti u Hrvatsku, čini se i sad jedna generacija, pa i vas, sad kad vidim otprilike, ne nužno generacijski, ali ponovo imamo civilni sektor, imamo, ovaj put imamo sindikate, mislim jako dalje, sad nekaj tu ispred sindikata, imamo akademski sektor. Čini se, mislim, da smo zapravo i vi, imam taj dom, zatečen je nijednom bilo. Mislim, da smo vjerojatno svi bili zatečeni. Mislim, to mi brzo. Ali nekako se čini da ono što recimo pre 20 godina u priči oko ulaska kapitala i borbe protiv gentrifikacije bilo je teško postići točku politizacije, u kojoj to uistinu postaje jako relevantno pitanje za društvo i preko kojem se masu stvari prelama. Sad mi se čini da ta, mislim, politizacija zapravo postoji s desna. Ona postoji, mislim, u ovom smislu rudimentarni, kako god je nazvali ideologije. I naravno postoji činjenica koja se skoro čini kao neutralna iskorištavanja, radničkog iskorištavanja, koji zapravo čini se kao svi uzimamo zdravo za gotovo. Moje bi zapravo sad pitanje bilo vama, da li se vama čini, mislim, to je bila jako lijeva observacija u trenutku na početku, ne, pa edukacija nije dovoljna. Ja mislim isto, čini mi se kao da sad u ovom trenutku mi reaktivno na tu već činjenicu ispolitiziramo se toga pitanja, da na neki način odgovaramo samo reaktivno, bilo reaktivno edukacijskima ili kako god komunikacijskima sredstvima kontra desničarske ideologije ili možda tipa neutralizacijom izrabljivanja kroz zakonodavstvo. A da li se vama čini da postoji i ovo nekakva drugčija vrsta politizacije koje bi, ajde sad uvjetno rečeno, svi reaktori koji su sad uvezani, koji mi jesmo tu, ali postoji neka možda drugčija vrsta politizacije. I sad evo, s tim ću završiti, to spojenje u momentu, igrom slučaja, evo, jučer grad Zagreb objavljuje poziv za kulturne događanja interkulturni programa dobrodošlice. I sad se čini kao da je uistinu da je to možda ono jedino što kulturno možemo napraviti, mislim, neku vrstu programa dobrodošlice koji će onda možda razbijati stereotipije. Ali da je to možda uistinu vrh trenutnog toku, što se vjerojatno meni, ali ne znam kako vama isto čini, možda premalo, mislim, možda je prvi korak, ali premalo. Dakle, evo, ponovo pitanje, da li vam se čini da postoji moguća neka drugčija vrsta politizacije toga pitanja, a koja ne bi bila samo reaktivna na ove desničarske politike ili na politike izrabljivanja od strane poslodavaca? Pa mogu ja krenuti. Meni se čini, recimo, što se baš tiče te politizacije migranata, stranaca koji dolaze, nekako smo počeli više govoriti o tome za vrijeme migrantske humanitarne krize 2015. i 2016. kad se to pokrenulo kao nekakav društveni moment, kao nekakav fenomen. Prvo smo imali nekakav diskurs dobrodošlice, otvorenosti društva i onda smo vidjeli sa promjenom politike, sa promjenom diskursa zapravo da krećemo u ovaj sistem, u ovu priču koju zapravo nekako održavamo sve i danas. Tako da tu mi se nekako čini da je javno postala važna tema migranata, migracija drugih koji dolaze ovdje, različitih koji dolaze ovdje. Tu su se onda krenule one priče oko islamofobije, oko stava prema muslimanima i tako dalje. I sad što se tiče same priče trenutačne, mislim, mi jesmo zbilja reaktivni na situaciju koja se događa i u principu pokušavaju se gasiti na neki način
vatre i situacije koje se događaju. Mi nemamo sustavnu migracijsku politiku. Zadnju migracijsku politiku imali smo sa krajem 2015. godine. I znači, nakon toga imali smo jedan akcijski plan za integraciju državljana iz trećih zemalja kojima je odobrena međunarodna zaštita i nakon toga više ništa ne postoji. Imamo najave nekakvih migracijskih politika, međutim još ih nismo vidjeli. Ovo zadnje što sam čula kao donijeli smo demografsku politiku pa ćemo iz nje izvesti migracijsku politiku pa ćemo onda iz nje izvesti integracijsku politiku, međutim evo sad to sve skupa čeka. Novi pakt je potpisan, usvojen na razini Vijeća Europe prošli tjedan, znači to moramo imati u vidu da ćemo do kraja ove godine zapravo morati iznijeti nekakav plan vezano za upravljanje migracijama i azilom, tako da morat će se stvoriti nekakvi novi momenti koji će ipak malo gledat unaprijed, a ne unatrag. Aha, ja novi moment politizacije u kontekstu toga zaista je, koliko god kritika mogu uputiti u gradu Zagrebu, mogu isto tako napomenuti da akcijski plan koji uključuje između ostalog osobe u pokretu i državljana trećih zemalja u različitim položajima, dakle akcijski plan za integraciju, je jedan vid stavljanja fokusa dakle, i zapravo preuzimanja kontrole za nešto što grad Zagreb nije nužno trebao uopće preuzeti, ali je preuzeo upravo shvaćajući sve ono što se govorilo u znanstvenom i zapravo u civilnom sektoru. Mislim da to zaista treba isticati. Dakle, tečaj hrvatskog jezika organizira grad Zagreb, a ne država. Integracijske mjere provodi grad Zagreb, a ne država. U području grada Zagreba. One stop shop koji planiraju napraviti se radi isto na razini grada Zagreba. Dakle, vodi se neka rasprava, pozivaju se organizacije civilnog društva, pokušava se nešto napraviti i istovremeno se tematiziraju bitna pitanja u području migracije i azila. I to je politizacija. Mislim da je isto politizacija kada se govori o Palestini, općenito u bilo kakvim forumima. Tako da, to bi istaknuo, ali to nije dovoljno. Vidimo da to, osim ovih vouchera za hrvatski jezik na razini Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, što je dovelo zbog toga što je grad Zagreb to napravio, ne vidimo nikakve druge pomake u toj integracijskoj migracijskoj politici, ne znamo što je potrebno. Mi slijedimo politike Europske unije, sad taj pakt dolazi, imamo kamp za registraciju tražitelja azila u Karlovačkoj županiji na granici sa Bosnom i Hercegovinom i nažalost ide se, s obzirom na način, s obzirom da je vlada sastavljena na način kako je sastavljena, možemo očekivati da će upravo dominantni diskurs biti upravo taj ekstremne desnice koji će nas razdvajati ono po tome koje smo nacionalnosti, etniciteta, boje kože i slično. Mogu se samo ja vrlo kratko nadovesti, ali da ne oduzimam previše vremena, čini mi se zapravo da je to pitanje politizacije, ovo sve što smo naveli jesu zapravo neke humanitarne mjere. I cijeli civilni sektor je danas, možda ne svi i ne sve, ali je dosta humanitarizirani. Pitanje je zapravo jesu li i na koji način su tečajevi jezika i ono takve, ono da ih nazovem soft mjere, pitanje politizacije, jer ja od zapravo strane neke ljevice ili opozicije nisam vidjela dovoljno snažan politički argument ili kontraargument na ovu cijelu situaciju. Mislim da on definitivno nedostaje i taj argument je bio vrlo, vrlo humanitariziran i vrlo problematičan 2022. kad smo imali onu nekakvu kao i također oslobođeni ili fleksibilni prolaz ljudi u pokretu koji su bili dugo zaglavljeni u Bosni i Hercegovini, koji su pred ulazak u Schengen u većoj mjeri transitirali Hrvatskom i zadržavali su u Zagrebu zajedno sa stranim radnicima, gdje je zapravo gradska zagrebačka uprava super napravila nekakav iskorak, ali je napravila vrlo jednu malu humanitarnu šatorsku stanicu zapravo, koja je bila ono, mislim, mjera nekako čiste humanitarizacije koja je ljudima omogućila samo da zapravo nastavi taj put bez nekog konstruktivnog političkog rješenja. Mitre, ima pitanje. Ja bih se kratko samo nadovezao ovo sa politizacijom, imam jedno drugo pitanje. Politizacija po meni bi bila dobro što još jednu stolicu i
na njoj staviti radnike ili radnicu stranu koji bi pričao, dati im glas, da oni govore o svojoj situaciji, onda bi to na neki način, jel, mislim, kad mi pričamo o stranim radnicima, vi ste sad rekli, građanska prava su upitna, jel, ekonomska, socijalna, a tek politička, jel, kao, u tom smislu, jel, to je daleko na njihovom, jel, takako nasušno potrebno, jel, ali moje pitanje u biti bilo više za predstavnike nevladinih udruga i sindikata, u biti je više se odnosilo na stratešku litigaciju koja je jedna od alata za, da li ste ga razmatrali za korištenje kao neki srednji put između pravnog savjetovanja i zagovaranja, jel? Znamo, rekli smo da su sudski postupci traju dugo, međutim u nekim situacijama, posebno ovdje na početku, ipak smo relativno na početku gdje se razvijaju prakse i gdje bi u biti sudovi mogli ipak na neki način dati smjer, ono, ipak oni su drugačiji nekak, ono kao i mislim, ovo sa, da li se može smatrati da je neko informiran, da li se može smatrati da je dostavljeno to rješenje, ako nije dostavljeno na jeziku, mislim, da bi se to kroz taj neki sudski postupak bi moglo to dalje, mislim, ovo isto, ovo što se pominjalo sada je, mislim, nema više podataka, ali to je na grubu trgovine ljudima. Mislim, to je kazneno djelo koje se ono kao ono po službenoj dužnosti, kao ozbiljne kazne. Mislim, mi pričamo ono kao trgovini ljudima kao nešto što je, jel, tamo negdje neko, ali mislim, ovo je upravo, jel, i sudovi jesu tu da povuku tu, jel, granicu, je ili nije, na kraju priče, ovdje, ono, istražiti dalje unutar toga, vidjeti kao šta je posljedi i dalje. Da, svjesan sam da dugo traje strateška litigacija, da ima svoje mane i tako dalje, ali ima i neke stvari koje bi mogli se iskoristiti. Ako ja mogu reći, strateška litigacija u svakom slučaju je jedan od mehanizama koji su tu potrebni, to su sudovi ti koji mogu na neki način kreirati tu praksu. I tu bi mogli doći do nekih pozitivnih pomaka. Ono što mi imamo kao udruga što se toga tiče, jedan veliki nedostatak je naš nedostatak financiranja. Za bilo kakve, znači, mi sve aktivnosti provodimo isključivo volonterski, jedino imamo mogućnost u manjem obliku financiranja što se tiče zastupanja stranaca u postupku povratka, a to je isto ograničene neke mogućnosti što se tiče zastupanja pred sudovima. I naravno, možemo im pružati pravnu pomoć u obliku besplatnog savjetovanja, ali imamo tu jedan problem tog financiranja takvog jednog zastupanja. Ali strateška litigacija je jedan od načina na koji bi mogla doći do nekih pozitivnih promjena. Dovezao na to i mislim, upravo sam na toj razini mislio reći. Mislim da tu vrstu litigacije bi zaista trebali potezati sindikati i nekako smo nadali da sindikati hoće kao primarni institut prepoznan zakonom za zaštitu radničkih i ekonomskih socijalnih prava biti ti koji će potezati te litigacije. Mi kao organizacija koja se recimo bavimo tom strateškom litigacijom, opet se bavimo nekom jako skučenom obliku, ovisno o financijama, kojih je, nažalost, sve manje, dok su odvjetničke tarife sve veće. 1200 eura za aktivnost pred upravnim sudom kao neka tarifa, mislim, to su ogromne, ogromne iznose. Sad, okay, može se to smanjiti u dogovoru, ali i onda tu još postoji taj drugi moment, ako će se početi baviti tom strateškom litigacijom, to nije samo jedan odvjetnik, to je rad sa ljudima i biti spreman preuzeti jako puno slučajeva, jer od njih 101 slučaj će biti slučaj za stratešku litigaciju. I to podrazumijeva, dakle, recimo dvije i pol, možda tri novo zaposlene osobe koje će raditi na cijelom ovom području koje je tek novo, kojem sada se mi nekako snalazimo s postojećim kapacitetima.
Ali, mislim, svakako, ono na čemu mislim da bi trebalo raditi jest da većoj angažiranosti odvjetnika, osobe koje, dakle, imaju licencu, dakle, za obavljanje odvjetničkih usluga i nadamo se u tom smjeru da će biti više angažiranih odvjetnika koji su spremni pro bono raditi, što za njih isto podrazumijeva da moraju platiti porez, neovisno tome što rade pro bono jer je takav sustav, ali da će biti više ljudi koji će biti spremno obavljati ove stvari na nekoj volonterskoj bazi. Dva pitanja. Prvo, ja bih samo željela, baš što si rekao, vezano za politizaciju. Mislim, događa se politizacija na ovom spektru na kojem to ne želimo. I da, sad to, ja sam to očekivala da Hrvatska neće biti zakočena time u ovom izboru ciklu, s ovim načinom stereota. Odnijeli su jedan dio pobjede i na račun toga. Sljedeći izborni ciklus bi trebao biti toliko bipolariziran da mislim da politizacija osoba o kojima se govori bi trebala ići u tom smjeru da se njih osnažuje kroz upravo MyCandidate organizacije u kojima donose odluke i postavljaju smjer programa upravo oni koji ga najbolje razumiju. Jer oni moraju voditi te integracijske procese, na njima treba biti primat toga, veći dio tereta, kako da kažem, jer oni razumiju, mislim, ja evo, kada sam isto radila sa migrantima, kažem trebate to, to, to i to, sjednemo u auto, odemo na domu, si odem doma. Mi ne dolazimo, mi nemamo isto iskustvo, mi ne dolazimo, nemamo zapravo kroz to iskustvo pronalaze oni rješenja. I u tom smislu da što se tiče strateške litigacije, ona se može financirati, to je po tom principu kolektiva na kojem funkcionira i sindikat, plaća se sindikalne članarine, a onda ide svi za jednog, jedan za sve. U tom smislu postoji zajednica Nepalaca, Filipinaca, blablabla, sa kojima se da jako lijepo surađivati, sa kojima se treba što više surađivati i u državama podlijetla, a jednom kada dođu u ovu trebaju se početi procese. Integracija nije proces koji se počinje jednom kada država stekne status. Integracija je proces koji mora početi prije nego što je ta osoba napustila svoju državu podlijetla. Dakle, gdje ona ide? Kako su putovi? Da zna fond od 100 riječi, ona neće napustiti. Biće puno lakše objasniti kako izgleda da je radni proces koji je zapravo stavljeno nešto na pokretnom traku, pa nešto, pa dobar dan, doviđenje, vrati do 10. To su neke osnove integracije koje bi trebalo po meni početi u suradnji sa migrantskim zajednicama, državama podrijetla i u tom smislu mislim da politizacija migranata bi trebala biti u njihovoj što većoj participaciji i okupljivanju i udruživanju i na taj način, jer to će biti protuteža na to ono što se sada vraćam u tim sljedećim izbornim ciklusima, kada će, ja mislim, većina političkih narativa biti mi i oni. A sjetimo se kako je ta mi i oni završilo, mislim, 40. Da, mislim da se svi ovdje... Samo dodatak na ovo Sarino, mislim, cijelo vrijeme slušamo integracija dvosmjerni proces između migranta koji dolazi i društva primitka, ali upravo nove teorije zapravo uključuju tu i zemlju porijekla migranata kao vrlo važnog dionika u cijelom tom procesu. Ok, ne možemo imati društvo zemlju porijekla u slučaju izbjeglica koje dolaze, koje traže zaštitu od te države s koje bježe, ali baš u pitanju stranih radnika bi trebalo povezati taj aspekt isto. Da. Htjela bih samo reći da je integracija zapravo dosta isto problematičan proces i da se ovisi zapravo na koji se sve način koristi taj pojam. I mi smo, kad smo organizirali dakle, ovaj okrugli stol, razgovarali o tome da li da zovemo, koga i na koji način da iz te perspektive migrantskog radnika govori. I ono što su naša dosadašnja iskustva oko toga je, ne bi bio problem pronaći možda nekoga i organizirati tribinu na engleskom jeziku, ali odlučili smo upravo to ostaviti za jedan participativni ljudi proces naknadno, zato što to nije sasvim jednostavno, jer ono što mi vidimo je da je sada trend kroz integracijske procese na razini Europske unije stalno uključivati migrantske radnice, radnike, tražitelje azila itd. Mi onda dobijemo ono što se zove ogledni primjerak izbjeglice, a to su osobe koje ne žele govoriti o stvarnim problemima i koje zapravo kroz jedan ono vrlo ublažen, omekšan perspektivu govore pa sve je okej, meni je tu dobro itd. Ne žele se previše zamjeriti i nije jednostavno zapravo raditi na tom dvosmjernom
emancipirajućem procesu i mislim da je jedan dobar primjer prakse bila konferencija koju je, čini mi se, prošle godine CMS organizirao, Lucija je li ekipa, ali to je bio proces koji stvarno dugo trajao, dakle, a ne nešto što je ono tako na brzinu ad hoc napravljeno da mi sad tu dovedemo jel, nekoga ko će ono, pričati nekakav artikulirani engleski i još usto biti simpatičan, jel, jer to je zapravo ono što cijelo vrijeme traži u tom nekom dominantnom diskursu. Evo, sam to, tako i zato je naša bila odluka da sada tu ne bude nitko. Još jedno pitanje. Danas smo spomenuli različite primjere, smo spomenuli i problematike i to sve vezano uz ovo sve. Samo me zanima, specifično da sam malo još što pojasnim. Koliko je, sad kada su bitni problemi prava radnika, stranika, kad uđu u Hrvatsku i tako dalje, koliko je to sve neka ciljna sustavska opresija koja je kroz zakone namjerno na neki način hoće da im stvori što teže pozicije i da im se ne da prilike, a koliko je to zapravo samo neka birokratska neorganizacija i nekompetencija, balkanski kliše, katastrofalne birokracije i da se to samo nije dovoljno razmišljalo o tome unaprijed i sad su ovo neke posljedice svega toga. Čim imamo neku nagliju i veću val migranta koji dolaze raditi u Hrvatsku, kao što su sad nevni imali sa Nepalcima i Bicima i tako dalje. Pa evo, to je, ako se može što malo pojasniti. Ne znam, recimo tu dobre rezultate nudi MIPEX istraživanje, to je Migrant Integration Policy Index u kojem sudjeluje puno zemalja zapravo svijeta u kojoj prati zapravo politike u 8 dimenzija različitih, označi od sustava zapošljavanja, obrazovanja, zdravlja, spajanja obitelji, ne znam, znači tih 8 dimenzija. I prema tim rezultatima smo mi u ciklusu 2020. bili na razini kao ok, jamčimo jednakost na papiru, imamo relativno uređene na papiru ovoga politike, najlošiji smo tipa u političkoj participaciji migranata, imamo nezadovoljavajuće stanje u zdravstvu i u obrazovanju, najbolji smo nekako po definiranju antidiskriminacijskih politika, ali to su sve one stvari koje su nama na papirima definirane. To ne znači da se u praksi to u principu i provodi, da ne bi moglo biti bolje, tako da, evo, to je s moje strane što. Ja bih tu zaista rekao da je riječ o nekim ciljanim politikama, odnosno politikom da se ne čini, da se čini što manje, da budemo tranzitna zemlja. Ono što se promijenilo sa migrantskim radnicima je da nam je potrebna radna snaga, pa zato sad želimo iskoristiti, ali ne da se tu ustoliče. Jer ako prepreke i ako već se 15 godina govori o tome da osoba pod međunarodnom zaštitom ne može dobivati zdravstvene usluge, iako joj se po zakonu garantira, a onda sustav ne učini ništa po tome, nego ta osoba i dan danas nema iskaznicu koja može reći doktoru i doktoru pojednostaviti život u konačnici, koji su isto preopterećeni, da ono dajte mi izvadite krv, ono osjećam se bolesno. Kao, postoje te sustavne politike koje idu za, mislim, Hrvatski zavod za zapošljavanje sad zaista izdao vaučere za učenje hrvatskog jezika. I to je odlična mjera, vrhunska mjera učenja hrvatskog jezika, 70 sati za kao pripomoć za točno specifične sektore, građevina, ugostiteljstvo. Ali zašto na to imaju pravo isključivo osobe pod privremenom zaštitom, strani radnici i hrvatska dijaspora, a osobe pod međunarodnom zaštitom to nemaju? Kao, gdje je ta, koji je razlog tome, ja ne znam i ne mogu više drugome prepisati nego li tome da jednostavno se ne želi učiniti, ne želi da osobe pod međunarodnom zaštitom ostanu u Hrvatskoj. Nego možda ih je premalo, naprosto. Ja. Možda ih je premalo, mislim, kud ih malo dozvoljavaju da ostanu ovdje, pa onda vjerojatno ne vide. Da, moguće upravo to. A budući da ih je ono 300-tinjak, 400, da. Pa kao onda, ajde, nećemo napraviti. Mislim, nažalost, toliko su dugovi što da su državljanstvo neki dobili, tako da. Da.
Ja bih rekla možda... Ne i MBO. Ja bih rekla možda da se dosta radi isto i o nemaru i da nam to nije nekakav prioritet. Možda više u tom blažem obliku nego o ciljanoj nekakvoj politici. Mislim da i kakve god mi imamo politike i kakve god se one komunicirale u javnom prostoru, mislim da je nesporna činjenica da naša ekonomija treba te strane radnike i da mi... Mislim da polako i prihvaćamo da su nam oni ovdje, da će nam dolaziti u sve većem broju. Ja zaista vjerujem da će se, ajmo to tako reći, da ćemo se i okrenuti nekim aktivnim politikama što se tiče njihove integracije i boljeg uključivanja u naše društvo. Da je ono došlo vrijeme da prihvatimo napokon da su tu i da će dolaziti u što većem broju i da bilo kakve najave, nekakvih ograničavanja ili bilo čega sličnoga ili njihovog, ne znam, ciljane diskriminacije ili želje da ih se otjera iz Hrvatske. Mislim da je činjenica to da naši poslodavci, naša općenito industrija i ekonomija treba te strane radnike i treba tu radnu snagu i da će se, treba se okrenuti prema nekim aktivnim politikama što se tiče njihove integracije. Još nekih pitanja? To je zadnje. Da, ali svima na razmišljanje. Sada se borimo sa radničkim pravima migranata koji će za godinu dana dobiti pravo na starije obitelji, a onda ćemo imati problem sa socijalnim pravima njihovih obitelji puta tri. I vidjet ćemo kako će uopće funkcionirati ako imaju ono dozvole za boravak i rad na koliko 6 mjeseci ili godinu dana, na koliko će onda davati, kako će zapravo osiguravati boravak za svoju obitelj, ja ne znam kako će, to isto funkcionira kao za druge. Dobro, puno vam hvala na vašoj pažnji, na vašim pitanjima, nadam se da vam je ovo bilo korisno, poučno, čuli smo razne teme, ono, javite nam se s bilo kakvim pitanjima. To je i pljesak za naše...